ljudi nije sve izgubljeno kako su se naši borili u ona vremena borit ćemo se mi u ova život je borba budućnost pripada nama pobjednicima Dragi prijatelji, moj današnji gost je glumac, pisac, prevoditelj uh, duhovnih tekstova, ali i čovjek sa jednim osobitim darom, nekako, ne, mogli bi to nešto kao neko... Znate, uh, onda kad ljudi znaju osjetiti nešto što se događa i to prepoznati, naravno interpretirati sukladno, sukladno uh, nauku naše drave katoličke crkve. Dakle, s nama u studiju je Rajko Bundalo. Gospodine Bundalo, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, svako vam dobro želim. Uh, evo, vremena teška, naš zadnji razgovor prije nekakvih šest, sedam mjeseci, smo se malo dohvatili uh, tema iz otkrivenja, želići na neki način, jer smo kao da smo nešto predosjećali da se, da se neke teme uh, preintenzivno poklapaju s onim što je Ivan napisao prije 1900. godina. Uh, međutim, sadak, najnovija zbivanja, pogotovo ovo što se događa u Ukrajini, kao da još više upučuje u pravcu onoga što smo zadnji puta razgovarali i kao da imamo potrebu, jednostavno se namiče se potreba da nastavimo. Pa ajmo odmah krenuti od ove naše nesretne Ukrajine. Kako vidite uh, taj rat, što se to zbiva u Ukrajini? Pa ne mogu zaobići nikako jedan tekst uh, koji me je tako na poseban način zainteresirao e, i jedno svjedočanstvo koje sam dobio od čovjeka koji o tim stvarima nešto dublje zna. E. Tako da ovo sve što se događa po tome što je u onom tekstu tamo objavljeno i po onome što mi je taj čovjek rekao onda mogu nekako razumjeti o čemu se radi. To je sasvim druga priča od javne priče koja se priča jer to se zna da je prednja, srednja i zadnja stranica, to je magla za narod, da se zainteresira, a prave vijesti nećeš naći tamo. To su negdje skrivene po nekim čoškovima u par riječi ili nešto tako. Tako da s tim upozorenjem malo sam počeo gledati i ono što mene zanima i onda se tu dogodilo nekakve zanimljive stvari. Naime, postoji izdanje reprint Krležinoga danas iz 1936. godine. I sad, jedan prijatelj mi je dao unutra, kaže, daj molim te, pročitaj ovo. Ima jedan naslov, Marks i Hrvati. E, njega to je jako zabrinulo. Što tamo piše? 1848. godine, kad je bila ona revolucija, zapao Francuske revolucije, njezin sljedeći korak je 1848. bio po svim ovim prestolnicama, ondašnjim kršćanskim ovim carskim prijestolnicama, i uh, uh, tamo je izišao u novim ranjskim novinama, uh, Marks je bio glavni urednik u to vrijeme e onda Krleža spori s njime sa ove svoje uh, uh, komunističke pozicije je li uh, neki svećenik je navodno to negdje u nekim novinama objavio u ono vrijeme i on sad napada toga svećenika, jer kaže, on govori da je to Marks napisao, a nije, kaže, Engels je to izjavio jedan put, a e sad nije šija, nego vrat, jer, ali nije sad bitno ovo što je oko čega se on, to su sporedne stvari, nego je zanimljivo što u citatima tamo piše. Ja ću sad parafrazirati, jer nemam teksta uzase, ali sam dobro zapamtio Srž. Tamo kaže Marks, uh, Kaže glavna strast nas Njemaca, a on nije Njemac je do sada bila mržnja na Ruse, a nakon ove revolucije pridošla je još mržnja na slavenske pokrajine pod Austro-ugarskom, prije svega Hrvatskom i ja mislim da reče Češkom ili Slovačkom jedne od te dvije zemlje, ali kako sam davno čitao ne mogu se precizno sjetiti. I kaže, mi znamo gdje se kriju neprijatelji revolucije. U Rusiji i slavenskim pokrajinama pod Austro-ugarskom, prije svega Hrvatskoj i Češkoj i ništa nas neće zaustaviti da se prema svojim neprijateljima odnosimo kao prema neprijateljima. I sad slijedi zastrašujuća rečenica. E, Zadaća budućih ratova i revolucija je ta da istrijebi to smeće civilizacije koje se opire napretku. Kaže, mi nećemo iskorijeniti samo, mi ćemo pomoću najodlučnijeg terora iskorijeniti ne samo reakcionarne klase, nego i reakcionarne narode. To je posljedica jer je Ban Jelačić sa hrvatskom vojskom pomutio račune te svjetske da. revolucije koja je trebala zahvatiti cijelu Europu i donijeti je. promjenu, Ali uništenje sad, katoličkih da. To dakle, da neko plan, planira buduće svjetske ratove, ratove i revolucije da uništi to smeće civilizacije koje se napira, opire na e, To je najprije zastrašenje, to je genocidna ideja. Ako još kad kaže otvoreno, čak i reakcionarne narode da će ovoga iskorijeniti. Znači, to je to je genocid 100% što se veli, jer je unutra. E, to je nešto što me potreslo, najpotresnija stvar koju sam ikad pročitao negdje. I tamo sad u daljem tekstu isto, to su samo citati, tamo nije cijeli taj tekst. Ali na jednom mjestu tamo kaže, kad on to glorificira revoluciju i govori, kaže, um, a, bože, kako je ono rekao? ne znam, evo vidiš, sad mi je otišlo. Dobro, doći će u toku razgova. će, da. Da, e da, tamo na kraju kad, kad, sve to kaže, onda kaže, o što bi to divno bilo kad bi predstavnik Republike Sibirije, to je danas Ukrajina, predao akreditive u Parizu, tražio priznanje o od Rusije, to je danas u Brislu recimo, i kad bi predsjednik Hrvata postao pobornik nove evropske demokracije, što imamo u svim mandatima, otkad imamo ovu državu. 1848. u novim rajskim novinama. Što bi to divno bilo kad bi predstavnik Republike Sibirije, onda još nisu imenovali kako, predao akreditive u Parizu i kad bi e, predsjednik Hrvata postao pobornik nove europske demokracije. Čini se da su mu se ostvarile želje upravo pa, ovih. Ne nego planovi. Planovi, da, planovi, da. znači na tome se radilo i na ratovima i na revolucijama i na svemu. Tako da taj, e, taj jedan stroj koji upravlja svijetom je iznad naroda, iznad događaja i on kreira taj svoj neki novi svjetski poredak koji je u odnosu na što najprije ne znaš kakav novi svjetski, u odnosu na što je. O, a onda sam i to doznao kad sam jedanput čovjek koji je bio duboko unutra u tim strukturama svijeta koji je znao tajnu pozadinu toga. Na koje reklo, strukture mislite? Ma, ne treba imenovati. No, okay. Ko ima uši nek čuje, ko ima učinak, vidi. Tako je Isus govorio, pa ću i ja. Ali uglavnom, on je znao za te stvari o kojima se ne zna. On je govorio u Jugoslaviji smo mi najnormalnije jugoslavenska policija je išla u London, u Vašington nabavljati opremu savjetovati se sa kolegama on je rekao, odavno ne postoje države na svijetu. Odavno je jedna svjetska vlast, ali ovo se fingira da su države, da svaki kraj ima svoje upravitelje i da se disciplinira taj narod tamo i da se stalno drži u nekakvom strahu, pa ovaj te brani od onoga, onaj te brani od ovoga. Evo, tako da je, kad je on rekao doći, mene je onda zanimalo, budući je ovaj rat se rasplamsao kod nas jako, to je bilo za vrijeme rata. Kad je tom, rekao... Domovinskog rata na tom. Da, mislim. da, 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 da ne znam točno koja je to godina bila, ali već je poodmaklo bilo, vrat je već ono velikog maha bio, ako nije već pred kraj čak. I kad je on rekao doći, je mene zanimalo, ja sam njega pitao, daj mi reci otkud toliko neprijateljstvo između pravoslavlja i kataličanstva iz tvoje vizure, iz te ovoga, pozadine u kojoj si radio. On kaže, to je tajna crvenih, sad da ne imenem koga. Kaže, postoje tri glavne, crvena, bijela i plava. Crvena je ruska, drži svjetski terorizam, bijela, ameriško-japanska, drži biznis i plava, zapadno-evropska, drži znanost i kulturu. Ali združeno rade. To je zapravo trobojnica Francuske revolucije. Tamo na Francuskoj zastavi imaš vertikalno, stoji ko svježe drvo, a mi ostali svi ko odrezani balvani ležimo dolje. I sad, te tri boje nekom nešto znače, a mi ljubimo krpu, a ne znamo što znači i koji je program iza toga. Jeli? I on kaže, tako kad mi je to spomenuo, eh, ja ga pitam a kako su nastali ti crveni, a on kaže, e u tom tvom pitanju se krije i odgovor na tvoje pitanje. U vrijeme Inkvizicije, kad su inkvizitori eh, u zapadnoj crkvi progonili taj tu oporbu, da se tako izrazim, on je to čak rekao i drastičnije, možda čak i uvredljivo za nekoga, onda nisu mogli izbaciti ih iz kršćanskog kruga zbog raskola crkve, nego samo iz katoličkoga. Pa su ti ljudi našli azil u pravoslavnom svijetu, najviše u carskoj Rusiji, tamo su dobili, pridobili, pridobili Petra Velikoga da postane njihov, i onda su normalno, kad ovi ruski plemići su ih primili, kršćani, jel, ovog, izbjeglicu će svako primiti, nesretnika će svako, to je osnovno načelo ponašanja i života kršćana, jer to je zapravo evanđelje u svojoj srži. I kaže, oni su ih primili, udomili, oni su onda e, razglasili da stvore e, averziju pravoslavnih prema katolicima, kako bježe od užasnog pape, od užasnih katolika, tako da im prikažu da je to sotonizam tamo na zapadu skroz. I da su oni humani ljudi, da su dobrotvori, da su intelektualci i ne znam tako. I kad su ih ti pravoslavni plemići primili, već kaže kad ih već imamo, da, evo, da imamo i koristi neke od njih, pa su dali da im nauče djecu stranim jezicima. I od tada je u ruski jezik ušao ogroman broj francuskih i njemačkih riječi, jer su to ljudi uglavnom s tog područja sjeverom bježali prema Rusije gore. Međutim, ti e, učitelji njihovi su njihovu djecu okrenuli protiv e, ovoga e, vlastitoga doma, protiv vlastite domovine, protiv, protiv vlastitoga roda, naroda i e, svoje kršćanske crpe. Govorimo u kojem stoljeću, 17. ili... Pa kad je Petar Veliki bio? To je tad bilo, ali i kroz ostala stoljeća je to išlo tako. sedamnaest da, da, to su migracije, išle u ciklusima, jel? Da, da. I kaže, i oni su od njih kasnije tu djecu pretvorili u buduće anarhiste kad je ona bila 905. revolucija koja je prethodila, i kasnije komuniste. Na takav način. I to se taj proces od narođenja i od kršćanjenja do dana današnjega se taj kao model pro, provodi i kod nas. Odeti djece, djece u školu, odmah nije više nastalo od roditelja nego od majmona, da se sruši taj autoritet, nije više ovoga, nemoj slušati roditelje jer oni su zaostali, to su prošla vremena, pa onda bježi od svoga naroda, ja sam doživio jedan sin i moj govorio, ne, ne pada mi na pamet živjeti u Hrvatskoj. A tek se rodio što se veli. Ne. idem negdje bilo gdje vani, samo ne u Hrvatskoj. Sad kad je vani, sad kaže, nema ljepše žene, e, Bože oslobodi žene, ove, zemlje, zemlje od Hrvatske. Ovoga, kaže, najviše bi volio ovdje živjeti, a gore raditi da nešto zaradi. Tako da, kad ovdje na lice mjesta, onda vidi malo drugu priču. E, doma koji je prozor, molite, zatvorite. A dobro, kako to povezujemo onda? Krenuli smo sa ratom u Ukrajini. E, ali ovaj... sad pogledaj što je sljedeće rekao. Kaže, onda su ti udomljeni koji su ih primili, ti plemići, nastojali odglumiti obraćenje na pravoslavlje da uđu u pravoslavni kler pa da se u ruhu pravoslavnih svećenika nastave boriti protiv katoličke crkve da njihove preostale snage to ne moraju raditi nego još da imaju jaki argument za djelovanje javno e, europa treba mir a mira nema dok se ne iskorijetne e, uzročnici nemira, a uzročnici nemira su kršćani. Prema tome treba stvoriti novi svjetski poredak, to je antikršćanski poredak da bi Europa imala mir. E to je jedna matrica koja je bila sakrivena, e taj mi je to tako spomenuo. I kad iz toga čitaš, onda je pa, sasvim druga priča se događa ovdje. Mene je to kasnije navelo kroz cijeli ovaj rat kad sam gledao kako sam čovjek mirotvorac, kako sam čovjekoljubac i kako je to moje čovjek oljublje meni stvaralo ogroman krug prijatelja, ali prisnih prijatelja, nisam gledao koje vjere, koje nacije, tko otkuda. Mi smo funkcionirali na, na razini ljubavi i iskrenosti jedne kao jedno tijelo, jedna duša. Je li? I zato mi je vrlo bolno sam doživio rat. osobito sam bolno doživio e, ovaj rat u Bosni i Hercegovini gore nego nego ovdje što je u Hrvatskoj bio. Jer su mi ubili Bosnu koju sam ja poznavao, u kojoj sam rastao. Ubili su mi djetinstvo, Ubili su mi sve. Tamo su okrenuli da narod narod mrzi a nismo se mrzili. A gdje ste iz kojeg dijela Bosne i Hercegovine? Ma ja sam e, tamo iz blizine Prijedora. Prijedor Bosanska Krupa, onaj kraj tamo. Ovoga i u Banja Luci sam uglavnom prešao u sedam i razred i tamo otac je išao graditi kuću da budemo bliže većem gradu, da se školimo da odemo iz, iz toga. E. I onda me zanimalo što se to događa? Jer Isus kaže za Sotonu, kaže on je otac laži i ubojica ljudi od početka. Prema tome gdje god je ubojstvo tu je i mržnja, ne možeš ubiti ako ne mrziš, a gdje je ubojstvo tu je i laž nikad ti neće ubojica reći ja sam to i to napravio ne nego mulja da je neko neko drugi nešto tako ili da ja sam to tako morao ili, ili. E, e, zato sam doživljavao to bolno velim i sad kada odem u bosnu mene, mene doslovce krv me boli unutra koliko je nereda u, ovoga, posijano u tom ratu više od svih poginulih i više od svega što je razoreno veće je zlo što su se narodi tako duboko zamrzili da će to generirati nove sukobe i nove ratove ako se počne djeca odgajati na taj način. Oni nama učinili ovo, oni nama ovo, niko ne govori mi njima ovo, mi njima ono. Ja, I tu se onda uzgaja se to, to jedno cijepanje, razaranje i mislim da je glavni problem Bosne upravo u tome. Nije pitanje ni ustava, ni skupština, ni izbora, ni ničega, nego je glavno pitanje nepovjerenja koje je izgrađeno duboko unutra. Ljudi su doživjeli stravični rat tamo. I to, te, te sablazni ratne drže ih u jednoj distanci jedne prema drugima, pa onda i što nije istina misliš da je tako, a i što, ni, što je laž misliš da je istina. Ti. I tu se onda ljudi u tome gube. Evo tako onda je mene zanimalo ovoga, da vidim baš sam išao na molitvu, rekao Bože samo ti znaš što se ovo događa. Što je ovo što se događa? I onda mi tu su mi o, tako nošla nekakva rasvjetljenja, najprije prvo bila spoznaja. E, rat je najveći biznis što se može poduzeti, on ostvaruje najveći dobitak. Njega nikad narod ne počinje, nego negdje netko ima interes da se to dogodi. Je li i e, tko je začetnik rata pa onaj koji je od njega imao najviše koristi e, i što su ovoga, što je cilj rata, plodovi koji su kasnije došli. Plodovi nakon toga rata, preobrazba svijeta u nekom smislu. I onda sam, e, onda mi se otvaralo polako, što je bio prvi svjetski rat? To je zanimljivo, ali po ovome sukob istočnih i zapadnih duhovnosti, neću reći duhovnosti, jer se zapravo radi o istoj duhovnosti, to čak u ovoj knjižici ovdje vrlo zanimljivo stoji Fatima, poruka tragedije ili poruka nade, kad sestra Lucija kaže u jednom sam svom razgovoru, samo da pročitam taj dio, da, o ovom sam problemu vodila unutarnji razgovor s gospodinom. Nedavno sam ga zapitala zašto ne obrati Rusiju bez posvete svetog oca. Zato što želim da čitava moja crkva, pazi riječ čitava, moja crkva prizna ovu posvetu kao pobjedu prečistog srca Marijina, te da se ovo štovanje proširi i zauzme mjesto uz pobožnost mome božanskom srcu on ovdje kao da ne priznaje raskol crkve što mi je zapravo i rekao o, pater luka Cirimotić, monfortanac jedanput kaže rajko jel ti znaš da ne postoji raskol crkve rako kako pater možeš reći da ne postoji ne postoji što smo e, bliže kristu to smo u većem jedinstvu što smo dalje od krista to smo u većem nejedinstvu i u tom smislu duhovnom ima pravo kad to govori e, dakle ne, nužno je da bi e, svi svjetski ratovi počinju u europi svi i zanimljivo je što sam otkrio ne može početi svjetski rat dok se ne potuku srbi i hrvati e, zašto zato što su to dva mala kršćanska naroda stjecajem okolnosti geografije prometa u onoga vremenu e, srbi su primili evanđelje iz soluna dakle od ozdo iz grčke tamo je ravnica preko makedonije prema njima i gore prema preko mađarske prema češkoj slovačkoj kud su metodi metodišli a ovaj dio preko jadrana primili su od Rima. li hrvati su primili odrima jer ovaj dio jer tamo preko prokletija preko onih velikih planina nije bilo komunikacije jednostavno nije se moglo preći e, to su dva dakle mala kršćanska naroda i oni koriste raskol crkve u sukobljavanju jer je cilj uništiti crkvu a ne narode jeli? E, najprije mi ne možemo ući u rat ako se ne stvore takozvane povijesne okolnosti koje ne stvaramo mi netko drugi, u kojima moraš ići u rat. Mi ne možemo izići iz rata ako nam ne dođu pomoćnici u oslobođenju koji će nam uzeti sve i obećati nam da će nas, ne znam, štititi, braniti, pomoći, financirati, već kako to ide. Na kraju se to svede na kredite i dugove, a kod mnogih i na omče oko vrata kad ne možeš vratiti kredite. Jel'i? Uh, I u krajnjoj liniji nečije druge interese, znaš, ovoga, znači, ne možemo, uh, ne možemo ni ratovati ako nam neko ne pomogne. I kad po logici uh, katoličanstva Hrvatima zaleđa stanu Njemci, a Srbima Rusi po pravoslavlju, pa se potuku preko nas Njemci i Rusi, tada od Baltičkog mora do Boke Kotorske gori cijela Europa i to ti je svjetski rat. I to je bilo u Prvom svjetskom ratu, to je bilo u Drugom svjetskom ratu, za mene je domovinski rat početak Trećeg svjetskog rata. Ovdje je krenulo da. po istoj matrici, ali što se dogodilo? Onda iza toga se proširilo na čitav svijet. Na jedan cijelo dogovoreno društveno ovoga, norme, sve koje su bile do tada zakoni i pravila, to je sve bačeno u vodu jer sad e, sila e, provodi i namjeće svoj dio posla, jer se odvija taj, taj globalni veliki rat preko naših leđa. Što je plod prvog svjetskog rata? Nestale su dvije kršćanske monarhije, katoliška Austro-Ugarska i pravoslavna carska Rusija. Znači, odrezane su gla, glave gore naroda. Drugi svjetski rat je imao isti, istu liniju sukoba, ali je tu trebalo sad izvršiti ateizaciju tijela naroda, odnosno kršćanskog naroda, to je crkve, odnosno vjere. I zato je trebalo srušiti duhovne stupove katoličanstva i pravoslavlja. Po instituciji papinstva, katolički narodi su srasli u jedan, u jedno, zato, ne znam, ti kao katolik Hrvatska, kažeš i mi katolici, ne znam, portugalci, španjolci, italijani, njemci, francuzi, već koga ima sve, poljaci, jeli, mi. Tu je proširio, živi se taj jedan duh mi, jednog zajedništva kršćanskog katoličkog svijeta. Kod pravoslavlja nije, nije toliko razvijeno to, jer oni imaju te autokefalije, ali e, kod njih su sveci zaštitnici rodova odigrali tu ulogu. To su recimo e, ovoga, kod nekih e, krsne slave, gdje oni slave sveca zaštitnika iz vremena kad su primili kršćanstvo i onda kroz te stotine godina stalno se ti sveci zazivaju, njih se časti. E, dakle, odigralo je to. Zato u pravoslavnom svijetu nema tolike kohezije u smislu nacionalne pripadnosti oni recimo kao kod Srba što imaš ono samo sloga Srbi ne spašava, pa ne bi to govorili da nema nesloge. Jer je to samo kad je rat ili nekakve ovako izvanredne situacije, onda se prepoznaju da su narod. li e, znači, tu je, to je bio drugi svjetski rat. Srušiti katolički internacionalizam i pravoslavni u pozitivnom smislu nacionalizam. Ne nacizam, nego nacionalizam. Ljubav prema domu, domovini, onome što je tvoja identitet, tradicija, kultura, vjera i tako. E sad, zato je drugi svjetski rat i počeo na takav način. Najprije je krenuo da katolik Njemac napadne katolika Poljaka. Ili recimo da katolik Talijan katoliku Hrvatu otme Istru, Primorje, otoke i takve stvari da se stvori nepovjerenje i neprijateljstvo unutar katoličkog korpusa u, u zapadnoj Europi a da bi se srušio taj tvrdi nacionalni osjećaj pripadnosti i identiteta koji postoji kod pravoslavlja njima su podmetnuli ateizam, svjetsko bratstvo i zato je tamo komunizam uspio kao nešto bolje od nas i romaha u tom blatu koji živimo, tako a ta Europa tako sjajna. li? To je došlo. I zato najprije, znači da bi se to dvoje ostvarilo, najprije dolazi napad Hitlera na Njemačku, ostav Hitlera na Poljsku, na, na Poljsku i da, na Poljsku, a sljedeći korak je i sukobiti istočne i zapadne kršćane objava rata Rusiji. I onda imaš tu priču klaonice na Staljengradu i ne znam po cijeloj Europi što se dogodilo. Uvijek je u Europi su ovoga, svjetski ratovi jer je glavni cilj napraviti novi svjetski poredak, a njega nema dok kršćanstvo ne iskriliš do kraja. Evo i onda sad, zato je nakon Drugog svjetskog rata upravo po tome napravljena je s jedne strane progon Crkve Stravišan tamo gdje su komunisti bili, u Sovjetskom savezu i u cijelom istočnom bloku, pa i kod nas ovdje, jeli, to je bio progon crkve, koliko su samo uh, svećenika pobili, časnih sestara, vjernika koji su otišli, uh, maknuli ih, da se iskorijeni uh, kršćanstvo, to je baš nasilno bilo fizičko. I tu je lako prepoznati uh, ko je neprijateljska strana za, za društveni sustav, međutim, E, oni su e, učinili isto to i sa katoličkom crkvom na jedan drugi način. Da su ovoga e, zem, e, kako bih rekao e, ne nacionalizam, to jako razlikujem, nego nacizam kao totalitarni sustav. Jeli? On je inzistirao na, na istoj ratobornosti jer je iz istog korijena nastao kao i i komunizam, tu je došlo do odustajanja od evanđelovskih, od deset božih zapovjedi ovoga. Nema u, u deset zapovjedi Božih piše ne ubi, nema osim ali i u slučaju. Ali ovdje kad se u ratnim situacijama počneš braniti, zamijeniš Boga, onda se prihvatiš e, sotonskih metoda i zato je e, onda dok sveti napušta takve duše i tako je na tom principu je nastala masovna ateizacija recimo u, u zapadnoj Europi po ovome principu, a u Rusiji po Batini koja ih je tamo. A, mislite da, šta da je, braniti se u ratu. Ne, ne. Ne, je, ne, ne, nego, nego je u vrhovima najprije. A, ti pojmovi nacizam i komunizam. To su fraze za nas. I kad ti to čuješ, onda je to nešto jako različito. Međutim, oni imaju zajedničko ime ovo, nacional socijalizam i internacional socijalizam. Dakle, kor, tamo temeljna riječ je socijalizam. Ja kažem, to je društvenjaštvo mimo evanđelja, to bi bilo to. Ali se dogodio jedan zanimljiv slučaj ovdje u ZKM-u. Radili smo jednu predstavu za vrijeme rata. Zagrebačko kazalište mladi. Zagrebačko kazalište mladi. Radili smo predstavu nacija. E, to je jedna tetralogija, četiri predstave za redom, ali jednog stravičnog sotonizma koji je bio tamo i jedan mladi glumac onda koji je završio Akademiju Belmondo Miliša je igrao glavnu medijsku ulogu. I taj režiser koji je to radio, E, onda je, on je s njime radio po 12 sati na dan da od njega napravi medijsko lice i tek nakon mjesec dana došli smo mi ostali glumci da nastavimo sad raditi ostale scene. Oni su radili samo te ključne scene unutra. I kad sam ja vidio što on radi od njega kad je govorio, mene ne zanima kako ćeš ti glumiti, drug čije se izra, izrazio za homoseksualca, ja hoću da ti to budeš u srcu. Mene ne zanima kako ćeš ti glumiti uh, nacistu, ja hoću da ti to budeš u svome srcu. Mi kad smo došli tamo, meni se je ježila koža koliko je zloće izbijalo iz toga mladića, to je da se prepadneš da u sobi ne možeš biti. Dok, opsjedno, doslovce, demon ispunio ga unutra. I kad sam to vidio, ja sam rekao, o majko Božja, ovaj mladić je upao u ruke, maga, spasi ga. I Belmondu pozdi, tri dana nije došao, o, jer je bio na bolovanju i kad se vratio natrag, on je sve tehnički izveo. Samo nije bilo one sile u zraku koja je bila postavljena unutra. Onda je taj režiser do slovce sletio s pameti, kleknuo dolje zubima, zagrizao stol pa ga rugao, rubao, rulao po, stolu, po podu i svima nam psovao majku, što ste učinili sa ulogama, što ste učinili s ulogama. Ja sam tad samo u srcu rekao, gospodine, ovo je očito neki mag. Ako je to korisno crkvi eh, znati, eh, prisili ga da, prizna, eh, da kaže nešto što je važno crkvi znati. Ako je to, ko, ako je to korisno, ako nije, ne treba ništa. To je samo bila jedna, nije to bila nikakva zapovjed, nek želja, jednostavno. Želio bi znati ko je taj čovjek, jer ovako nešto nikada u glumačkom poslu nisam sreo. I on viče od ozgo, pa zar, od ispod. Pa zar vam moram sve, sve, reći? Zar vam moram reći i to da su nacizam i komunizam jedna te ista stvar? Da su nastali u tajnoj podrumskoj sobi u Njemačkoj? Da, je, te, da su se međusobno dogovorili? Da se podijele, pa podijeljeni izuđu u svijet i svijet podijele i sukobe ga pa ga okrenu u svoju koristu? Temeljna tajna zastava je crvena zastava sa kukastim križem. I stvarno kad napišem nacizam i pogledam fotografije na internetu, prve demonstracije Hitlera po Bavarskoj su bile sa crvenim zastavama i kukastim križem. Kaže ali su u operativnim varijantama iz temeljne zastave uzeli kukasti križ i stavili drug, ovoga, drugu boju, a u drugoj varijanti stavili su ovoga, crvenu podlogu, i druge dvije kuke koje nemaju veze s radničkim pokretom. Ja mislim, čekaj, čekaj, što onda njima znači to? Znači, što su te kuke? Čekić, udarac nacizma po Europi da se omogući komunizmu da završi taj rat i, i napravi ovoga, evo. E, evo, tu evo samo jedna kratka, ovaj, da, da malo samo po jedan detalj razjasnimo. Dakle, Hitler napada Njemačku 41. Do tada su bili saveznici onaj pakt. Ne Njemačku, koga? E, dakle, Njemačka napada Sovjetski savez da, da, da. 1941. godine, trideset 39. godine su imali pakt Ribbentrop-Molotov o savezništvu, ne napadanje, kako već. E, znači, Njemačka je tad velika vojna sila, ali i, i tada su Sjedinjene američke države bila jedna vele sila i Rusija, odnosno Sovjetski je, savez i tada bila i Velika Britanija i Francuska. ne? i sad otkud od, to dakle nije bilo nikakve vojne logike na, u hitleru da krene nakon što je zaratio s cijelom Evropom, nekako je stabilizirao neke pozicije na vidiku je bio sukop sa, sa amerikom s obzirom na ono, sa, sa dostavom pomoći velikoj britaniji i tako dalje Ko je to bila, što je to njega, ne možemo sad reći da je on bio neki ono, lut čovjek i tako dalje, ne bi vodio rat. što je njega navilo da, da, krene u rat, da objavi rat u Sovjetskom savezu. Pa evo što je ovaj rekao, ako su se oni dogovorno podijelili, da podijele svijet sukobe ga i okrenu u svoju korist, to može biti sve jedna velika predstava za javnost. A da je sve upravo tako dogovoreno da ide kako je išlo. I da se nastavi dalje kako će ići jer revolucija ide i dalje i ovo su samo novi koraci iste revolucije koja je počela... Mislim da su to onda neki okultni bili obred ili neka djelovanja, kako, kako, pume suflirao pa da pa ne želim, ne dagre. želim ulaziti dublje u te priče. Iz više razloga. Jedna je stvar, nije mi do istraživanja tih stvari, Dobar. a druga je stvar zbuniti narod i pokrenuti Dobar, ga dobro. da krene u nekakvo istraživanje i nešto nema koristi od toga. Da. E, ajmo da dalje, ne? Onda da. idemo sad prema, rekli ste, domovinski rat je, ranije ste rekli, sukob Hrvata i Srba je početak svjetskog rata s obzirom na te pripadnosti dvijema... Do sad dvijema, tri puta dvijema, je tako bilo. Da. Da, e do sad, E sad onda, ne. znači možemo li sad ići prema Domovinskom ratu i je li to sad neka, je li to taj. Ja bih išao još jedan detalj koji me isto tako iznenadio. Ja nisam se nikad interesirao za te stvari, nego jednostavno mi je dolazilo, ali želio sam znati što se to događa u svijetu u kojem ja živim. Da znam zauzeti svoje mjesto. Ja sam imao jedan uh, korijeniti događaji na trgu bana Jelačića, ondašnjega trga Republike. Tamo je bila nekakva priredba u kojoj sam ja govorio nekakvu pjesmu. I kad sam se ja duboko pustio u tu pjesmu, dao je ono, baš cijelo srce sam dao unutra, tamo su rekli da je 30 tisuća ljudi bilo na trgu bana Jelačića, da, dobro, bana Jelačića, tako je bilo i prije pa i sada, ovoga, 30 tisuća ljudi, a kad su ovi prosvjedovali protiv, ne znam, ovo je nečega tamo, na trgu Bana Ilašića e onda je bilo pet tisuća izgleda da su ga iskuhali pa se smanjio sa što se broja tiče Ooga. ali kad sam ja govorio tu pjesmu dakle dubkom pun cijeli trg Ilica Radićeva ulica Jurišićeva ulica dolje ova, prema Zrinjevcu to je sa svih strana to je bilo ono čovjek uz čovjeka kod da je flasterom zalijepljen. 30, jedna ptica proleti odozgo od one ljekarne preko glave meni i leti iznad ovih, ja vidim nisko ide iznad glave. Niko ne okreće pozornost na tu pticu, svi slušaju što govoriš. Tajac, tajac od trideset tisuća ljudi. Mene je to tako ko struja i mislio sam, Bože, koju snagu ima moja umjetnost. Koja je to bila prigoda? da. Kad Ma to, ove, ove, oni su mene zvali na sve proslave, pa sam ja kao glumac išao odraditi to i uvijek sam pisao svoje pjesme, nisam htio da mi daju oni, jer inače se bavim poezijom od, od šestog razreda osnovne škole kad mi je bilo objavljeno, pa sam cijeli život pisao to. Yeah. I sad, onda sam shvatio, rekao, ako ja imam toliku moć da mogu držati dah 30.000 ljudi pred sobom, ja sam odgovoran za te ljude, što ću im ja ponuditi, jer ja onda mogu njih okrenuti prema dobru ili prema zlu. I zato sam uključio moralni kolek, e, kriterij u svoju umjetnost. Dakle neću trovati narod i neću ga navikavati na zlo i laž, nego da ima koristi da razvijam društvenost. To je moj zato ja nisam puno ja sam izbjegavao onda igrati ove veće uloge baš zato da ostanem u toj nekakvoj sredini jer tamo sam uvijek morao nekakvo zlo zastupati svim srcem, a to nisam htio. Je I to je taj događaj me dakle odredio, tako sam ja i kroz cijeli život poslije nastavio. Uvijek osluškujem, što je to i kad sretnem čovjeka nisam se ja odmah zalijepio za ono što kažem, nego što je ovo sad bilo, koliko je to korisno i meni i njemu. Je li? E sad, isto tako jedanput meni se dogode neki događaji i onda mi kao da mi nešto zazvoni u uhu odnosno bude malo glasnije naglašeno i onda se zainteresiram za to i bude mi jasno nešto reci jedanput sam ljeto je bilo išao sam teslinom ulicom tamo prema masarikovoj ima tamo onaj jedan antikvarijat je bio kod one francuske čitaonice i tamo vidim jedna knjiga, išao sam gledati šta ima u antikvarijatu i vidim tamo piše na jednoj knjizi zeleni korica Haris Silajđić. Hore rekao, baš da vidim šta taj čovjek piše, znam da je u ratu bio važna osoba, druga osoba u, u, u Bosni, u Federaciji Bosni i Hercegovine kasnije. O, rekao, idem šta taj čovjek piše. I e, kako imam običaj zamoliti, moliti, reko duše sveti, nemam vremena ja čitati tu knjigu, daj mi srce knjige, srž knjige. I to mi se često dogodilo kad otvorim, točno dođem na ključ koji je u knjizi da ne moraš sve ostalo čitati. I sad tamo stoji jedan tekst koji je mene zaprepastio. Kaže, neminovno dolazi do pet, do sukoba, međusobnog sukoba, pet velikih svjetskih religija. U tom sukobu će dvije velike religije nestati, a tri će opstati. I ja mislim, kako Bože, dragi, ili on lud, kad tako govori, ili on nešto zna da tako govori, jer mi nije jasno, to, to mi je onda u ono vrijeme bilo nepojmljivo. Kasnije sam mislio, koje bi to trebale nestati? Po svemu onome kako mi se zapravo, kako me taj Boži duh vodio, znači trebalo bi nestati stari i novi zavjet, izvorno židovstvo i kršćanstvo koje se drži riječi božje i drži kontinuitet toga hoda božjeg naroda kroz, kroz cijelu povijest a koje bi trebale opstati znači budizam islam i hud, hum, ovaj, hinduizam to bi tako trebalo biti onda sam mislio ajde po našoj terminologiji kršćanskoj što bi bila jedna religija što bi bila druga što bi bila treća od tih koji trebaju kao opstati budizam ne treba Boga. Tamo je jedan čovjek našao u sebi veliki mir i našao je mudrost svoju ljudsku, kojom on savršeno, skladno živi sa sobom i sa prirodom, jeli? Znači, to je antiotac ako mu Bog ne treba. Jer, znači, antiotac. Islam se pojavljuje nakon Krista, sina Božjega, koji nije še sinovstvo Kristovo, i da pače, stalni su nekakvi sukobi između islama i kršćanstva kroz ovu povijest do sada bili iako na našem terenu bar što se moga života tiče ja to nisam iskusio jer u ono vrijeme velim, u Bosni smo stvarno živjeli kao jedna srca, jedna duša. Znači to bi bio antikrist, ne mislim antikristu iz otkrivenja, ali antisin anti boži, možda bi bolje rečeno tako, a hinduizam, to je zapravo politeizam. I za svake biljke, i za svake životinje, i za svake pojave stoji neki duh, po kršćanstvu to bi bio demon ako nije Boži duh, jeli? I drugim riječima, dakle, neminovno dolazi do sukoba između trojstva i antitrojstva. I trebalo bi da trojstvo nestane, a da antitrojstvo obstane. Onda mi postaje jasno zbog čega je, toliko budizam i hinduizam ušao u zapadnu europsku kulturu, osobito u odgoj mladih tih pokreta, ništa nije došlo sa istoka, nego je sve sa zapada dovezeno u ovaj naš svijet. I onda su počeli biti ti ne znam meditacije i šta sve ima, prikazujući recimo ovoga, jogu kao tijelo vježbu. A ja sam svojevremeno kad je to davno bilo, tu u školi Andrija Štampar, pozvali su me za nekakvu svečanost njihovu. E, tamo preko puta zarazne bolnice, onaj, tamo je ovaj za, a, zavod Andrija Štampara, o, kako se zove, znaju medicinari kako se to zove, ja sam sad zaboravio. Uglavnom sam ja došao tamo, trebao sam isto govoriti nekakvu poeziju i bila je onda prva japanka u Jugoslaviji pa su na televiziji pokazali tu ovoga, Japanku koja se udala za profesora Devidea. on je išao tamo oženio Japanku i to je on je postao poznat ne po matematici, po onome što je radio, nek po da ima Japanku. I ona je tamo aranžirala cvijeće. Nama se aranžiranje cvijeća ovdje prikazalo kao, kao da je to umjetnost aranžiranja cvijeća. I ta Japanka kaže, vi ovdje u Jugoslaviji krivo govorite, Ovoga, Ike, da, za Ikebanu da demonstrira. Kaže, Ikebana nije uh, uvjetnost aranžar, aranžiranja cvijeća, nego Ikebana je budistički obred. Točno se zna, uzima se četiri cvijeta koji predstavljaju zemlju, zrak, vatru i vodu. Točno se zna što se misli i kako se stavlja i pod kojim kutom se stavlja. To je obred. Znači, prerušeni u nekakvu kulturu, prerušeni u nešto ovako tijelo vježbe u umjetnost aranžiranja svijesta, polako se uh, duhovna praksa drugih religija podrivala pod kršćanski teren u Europi. I zato je došlo do, do jedne, uh, s jedne strane, do te jedne pomutnje u duhu, da ljudi više ne znaju gdje su, što su, jel'i? Tako da, je, uh, ali glavni cilj je uh, iskorijeniti krista ubiti krista i, i maknuti e, njegovu crkvu i njegove učitelje sa svijeta pa će biti kao mir u svijetu e sad ja opet ću pokušat nas malo vratiti na one, na, one naš, na naše početne neke zamisli može dakle kako smo i krenuli da, da pokušamo malo razlučiti podlogu ovih napetih situacija danas u svijetu krenuli smo sa ja. ovim ratom u ukrajini počeli ste analizu prvi drugi svjetski ja. rat ranije ste spomenuli Domovinsko i idemo li, ide li dakle sad veza, jedna nit ove vaše analize i prema ovom sadašnjem sukobu? Pa iz ove perspektive kad gledate, onda revolucija uznemiruje narode. Iz jednog uhodanoga mira na jedan put dođe nekakav veliki šok i onda u tom šoku se ne, ne snalaze ljudi dok im neko ne kaže što treba raditi. A to je idealna prilika za manipulaciju. Na, na, na višoj razini na razini kreatora kaosa i njihovih uh, uh, planova i poteza i poslova što ih rade tako da su se svi narodi u takvim uvjetima našli ugroženi hrvati su se našli ugroženi srbi su se našli ugroženi muslimani su se u bosni onda se još nisu zvali bošnjaci našli ugroženi albanci su se našli ugroženi crnogorci su se našli ugroženi slovenci su se našli ugroženi dakle svi su se našli ugroženi zanimljivo je ta moja duhovna povezanost ta moja molitva koja je meni počela nakon jednog vrlo potresnog događaja kad je moja supruga, kad su medicina rekla da je 99% sigurno da neće ostati živa, da se pomirim s time, da neće doći i da mislim kako ću s djecom dalje sam. Ja sam rekao, ako sve znanosti svijeta ne mogu pomoći, ima netko ili nešto tko može pomoći, ja ne mogu se zamisliti da dođem djeci, sinu i kćeri i da kažem, mame više nema. I u to je naišao nekakav policajac koji je u ono vrijeme zašao u naše društvo, jer je prohodao s našom prijateljicom pa je oženio. I on mi pita, gdje si, kako si? Rekao, evo tako, rekli su mi na hitno i da nema šanse da preživi. I kaže, odimo me šefu, on se bavi paranormalnim stvarima za potrebe policije, možda ti on može pomoći. I odvede me tamo, onaj ćošak matične ulice i Petrinske, gore na četvrti kat ona zgrada što je onako neugledna, mislim, izgleda kao da ima salonitne ploče sa onim nekakvim četiri šarafa što ga drže gore ili tako. I dođem, uđem u jednu prostoriju koja je tako široka i sjedi jedan tako snažan čovjek srednjih godina i kaže sjedni čvrsto da ne razbiješ stražnicu od ovoga što ću ti sad reći. Pogledaj me ja sam nekršteni glinski srbin pukovnik jugoslavenske policije po zanimanju progonitelj crkve ali sam, kaže dvadeset godina samo to radi ono što kuharić danas na stolu napiše to ja čitam navečer na svome stolu jer ulovili smo jednoga u visokoj hijerarhiji koji ima ženu i dijete i rekli radit ćeš za nas ili ti je gotova karijera u crkvi čovjek je pristao na to i kaže ali sam se u svom progonu nagledao i naslušao Uh, uh, ljudi koji su se spasili u crkvi. Po onome što iz posla znam, danas bi se krstio kad bi bio siguran da to nigdje neće biti zapisano jer se bojim svojih komunista, ima i svogdje, svogdje. On je kasnije se i krstio i plakao je kao malo dijete nakon krštenja govoreći. Kaže, zar sam se ja morao 50 godina boriti protiv svog života ne znajući da je krist moj život? Kasnije je onda opet u jednom razgovoru rekao, sad kad ozbiljno razmislim kao progonitelj crkve i kao dijete crkve, komunizam nije imao nikakve šanse pobijediti crkvu, jer on nema ljudima nešto dati kao što je crkva meni dala. I uglavnom, on meni kaže, ja ne znam što je, da, kaže, ovo nije se to njoj dogodilo slučajno, to ima veze sa nekakvim grijehom njezine prabake po maminoj mami, koja je nešto sagriješila prema sestri po četvrtom sakramentu. E sad ja nisam nikad to istražio šta bi to moglo biti. Iako je ispalo tako kasnije u molitvama nekim na tom mjestu, upravo su se ovoga, znali uzbuditi kad sam molio da Bog oprosti te grijehe. I sin jedan, a i supruga isto na tom baš da podivljaju ti duhovi kad im priđeš na mjesto gdje su ušli u rod. U glavnom, i on kaže idi ili u katoličku ili u pravoslavnu crkvu tamo se čuda događaju ali premda sam pravoslavac pod rijetlom, možda bi ti čak radije rekao iz iskustva posla idi u katoličku crkvu tamo ima više čuda idi ljudima vjere nekada ti može pomoći više jedan naj, jedna najobičnija bakica neuka koja iskreno vjeruje u Boga i voli ljude, nego svećenik i biskup koji ti priča o svjetovnim stvarima, o politici, filozofiji, znanosti i takvim stvarima. I idi svetim sakramentima, tamo se čuda događaju. Ja u to ne smijem gledati jer još nisam kršten, ali mislim da bi njoj pomoglo pet svetih misa. Onda sam ja otišao ovoga najbližem zvoniku svojoj kući, dakle u svoju župu, i rekao sam ako ta crkva valja, mora valjati kod svakog zvonika, ako ne valja kod svakog zvonika, negdje se nešto slučajno događa, nema veze s crkvom. Pa ako taj Isus meni spasi ženu i vrati smisa u mojoj obitelji, ja sam njegov zauvijek. I to sam rekao župniku kad sam ga prvi put vidio. Onda je on rekao, nažalost, ja nemam uvjeta za pet misa, to ću osigurati u nekoj redovničkoj zajednici. Ali vama za informaciju, kad s vjerom zaištete mise, one djeluju bez obzira kad će crkva služiti. Ja kažem, vjerujem jer mi drugo ne preostaje. I sutradan kad sam došao na hitnu pomoć, nađem moju suprugu potpuno zdravu. Nakon tjedan dana kome i, i, i medicinskih prognoza dviju najsnažnijih institucija zdravstvenih u, u ondašnjoj zemlji, gdje je rečeno nema šanse da preživi. E, i, I tako sam ja zapravo krenuo ovim putem. Jel, ona je potpuno zdrava i taj medicinski mrtvac koji je trebao biti pokopan 1983. godine. Evo i dan danas živi i još mi je rodila četvero djece. To... Tim putem sam ja pošao. E, I onda sam, recimo, kako sam pošao u taj molitveni život, tako je vrlo zanimljivo. Ja sam neki sedam godina prije rata znao da dolazi rat. Ja sam u jednoj školi, tamo gdje su mi djeca išla, jedan tekst napisao, Jeste li svjesni da se svjetski rat šulja među nama i traži svoje borce za nova krvoprolića? Znaš, meni je to izgledalo malo ludo, ali sam imao u dubini sebe onu jedno takvu sigurnost da je to tako. Onda kad sam 89. dvije godine prije rata u jednoj molitvi bio, meni dolazi riječ pusti Srbe i Jugoslavije. Ja zbunjem kakvi Srbi, kakva Jugoslavija, sad ja se Bogu molim šta mi sad ulazi unutra. Kaže, života mi moga, u jedan jedini dan mogao bi spasiti cijelu Jugoslaviju i svaku dušu u njoj kad bi pristali samo na jedno, da se odreknu od svoga zla, ali zato što neće, iskusit će ga u punini svoga ploda paklenoga. I onda jedna spoznaja u duhu, koja nije riječ, nego jedan osjećaj takav, da će se Jugoslavija raspasti na sedam komada. Pa sam se čudio kako može biti sedam. Kako sedam? Ako je pet naroda, šest republika, otkud sad sedam? Evo brojimo danas. Makedonija, Kosovo, Srbija tri, Crna Gora, Bosna i Hercegovina i Hrvatska šest i Slovenija sedam. 89. U, u trećem mjesecu. Evo. Dobro, rekao, ali kako tu sad uh... Pokušavam to sad staviti opet u kontekst, da, ovaj, da, da ne malo pre, možda pre zoveš, da malo preširoko započamo. Ali iz ove širine onda se može čitati i ovaj događaj sad i ove komplikacije. Stalno se Balkan ovdje drži kao jedno žarište, li Ja znam kad sam taj čovjek bio u bolnici i onda kad je Esfor došao u Bosnu, ja kažem svidio ko je došao u Bosnu kaže nisam bio sam u bolnici reko američki generali ovi sa crnom petakrkom zvijezdom u kaže bosni se nije moglo gore dogoditi crna zvijezda i crna zastava to su ovi iz vojnih industrija svijeta oni žive od krvog prolića, dok su oni u bosni neće bosna mira imati da i ovoga, zato velim ovdje se stalno drži to aktivno napeto stanje jer kad kresne rat odozgo od baltika eventualno sukoba Rusije sa ovim ostalim na zapadu, onda mora gorjeti Europa do dna. A da bi uspio projekt iskorijenjenja kršćanstva, onda je isto jedna tako mala vijest je bila, ja ne znam, u, u večernjem listu ili u vijesniku, mislim da je u vijesniku što je onda izlazio, e, pročitao sam tamo, kad je Manfred Werner, glavni tajnik NATO-a u ono vrijeme za vrijeme rata, odlazio sa svoje dužnosti, onda je rekao glavnina snaga NATO-a seli iz Europe u sredozemlje, jer se tamo očekuju veliki neredi i useljavanja. Pa sam bio zbunjen, kakvi neredi, kakva useljavanja, nikad taj pojam nisam čuo. Danas mogu pročitati dogodilo se arapsko proljeće, gdje su ti e, islamski krajevi izgubili sve, nemaju gdje se vratiti, pa ih se udomljuje u Europu. A je li ovo sad neko rusko-ukrajinsko proljeće, ovo što se događa sad? Pa, ali to je sve jedan te isti rat protiv Europe. jer treba sad sukob istočnih i zapadnih kršćana, jer vidiš da, da je ovoga Putin e, nabrojao koji su neprijatelji s druge strane koji podržavaju ovako. E, kad smo, ovaj razum, e sad, tu, smo se... Ovdje sam samo, to sam u dvojbi, ja nisam siguran o čemu radi. I je li to dogovorena igra ili je tu stvarno došlo do nekakve promjene, promjene ovoga, tamo u Moskvi, to nisam siguran. Ali uglavnom se pojavljuje ovoga da se ovdje sa zapada se dekonstruira pojam čovjeka evo, kakav je u Bibliji. Čovjek više ne smije biti muško, žensko, otac i majka da se ne bi slučajno koje začelo novo dijete i rodilo. To je koncept zapada tih slova i da došli su do da se mijenja čak i to, pa se ušlo u genetsku strukturu čovjeka da se i tu nekakve eksperimente vrši, a tamo se opet kao ovoga štiti vjera, nacija, identitet i ovakve stvari. Tako da po tome se razvrstavaju ljudi i ako je to namješteni rat, znači odite unutra za svoje ideale pa se... Pa se kad smo neki dan telefonom razgovarali vezano s ovu situaciju u Ukrajini, baš smo se osvrnuli na uh, ove glavne protagoniste glave 13 iz Otkrivenja, da. znači zmaj, pa prva zvjer pa koja ima zvijer, slomljenu da. jednu glavu, ostalih deset je, deset glava, jedna je slomljena, koja kasnije ozdravi, da. Uh, druga zvjer koja ima samo dva roga, to je, ovaj, koja iz, izlazi, uh, koja se I kasnije po, pojavljuje i, i govori i zagovara vlast prve zvijeri da, i da. kip zvijeri, ne? To da. smo nekako, bili smo to i prošli puta do te, te elemente Jesu, ali oni su, su se sada kao da su se sada više razotkrili u ovoj situaciji. Htio sam, baš sam se htio taj dijelove sad na novo čitati. Bilo mi je uskraćeno da u onoj dubini ih ovoga shvatim kako je, kako je onda bilo. Ali recimo ta, potpuno mi je jasno, tamo ima u, u otkrivenju piše šest neprijatelja Božih, odnosno Božjeg naroda. Jedan je Sotona, drugi je prva zvijer koja izlazi iz mora, drugi je druga zvijer, treći je, druga zvijer koja izlazi iz zemlje, čini isto što prva zvijer i omogućila da prva zvijer se na novo pojavi, onda iza toga dolazi antikrist i iza toga dolazi velika bludnica koja je svojim bludničenjem opoganila sve narode i koju su se poklonili svi vladari zemlje i šesti je lažni prorok. E, kako sam ih shvatio, nisam mogao to shvatiti dok, dok mi nije došlo jedno rasvjetljenje. U početku kršćanskog puta bio je jedan krist naspram jednoga Heroda, naspram jednoga Pilata, znači jedan na jedan, čovjek sa čovjekom. I kad je on otišao, onda se za crku kaže da je to otajstveno ili ti duhovno tijelo Kristovo. Znači, Krist je riječ Božja, riječ Božja živi u mnogo ljudi, pa živi, dakle, u tom sad duhovnom tijelu, a to je crkva. Je li? I kad sam počeo shvaćati naspram duhovnog tijela, tijela usta, ustaju duhovna tijela ovih neprijatelja, ovih šest neprijatelja. I onda sam shvatio, znači, Sotona, pa zar nije sotonizam legalan i masovan u čitavom svijetu? Čak imaju iz ove sotonske crkve ovoga i predstavnike, mislim, u, je li, u Ameriškom senatu ili negdje gore ovako. Znaš, e, e, to je masovna, masovna pojav sotonizam. Jer to se neskriveno javlja. Znači, duhovno tijelo e, sotonizma praktičnoga protiv kršćanstva. Onda je sljedeće zvijer koja izlazi iz mora. Pojam mora, pojam je velike mase, kaže se more ljudi. Ko su ti iz mora? Pa to je svjetina, to su ljudi koji nemaju nikakvog identiteta. Tu sam prepoznao da se radi o komunizmu, to je ta zvijer koja izlazi iz mora svih uh, otpadnika i svih naroda. Znači, jedna glava je bila slomljena, ali ipak oživjela. Znači ideologija... nisam, iš, nisam išao dublje unutra. Pad berlinskog zida, pad komunizma, ali ipak u malo drugačijem obliku se ponovo pojavlja. Ja, ne bih išao u detalje jer ću se izgubiti. Dobro, okay. Ja poštujem koliko mi je otkriveno. Jel, znači, to je druga zvijer. Ona dolazi iz zemlje. Dakle, vezana je za tlo. Tu prepoznajem nacizam kaže, čini isto što i prva zvijer, ono, šaka na šaku, batina na batinu, ne znam, oružje na oružje, i kaže, omogućila je toj prvoj zvijeri da se ponovno pojavi. To je taj pobjeda ovoga, komunizma u, u, drugom svjetskom ratu na kraju, da se nacizam makne vani i da se komunističke ideje praktično ukorijene u kompletnu Europu koja je tada zaživjela. Onda sljedeća sljedeći neprijatelj je antikrist Kriz, antikrist krist je riječ božja antikrist je sve što se su suprotstavlja riječi božjoj sve što progoni riječ božju a to znači i crkvu za mene ono što mi je bilo zaprepašćujuće kad sam shvatio da je a, ovoga, antikrist zapravo kao duhovno tijelo humanizam jer sve njegove a, varijante praktične su imale samo jednu konstantu progon Crkve, progon Krista i stvaranje nekakvog novoga svijeta. Onda i sljedeći je velika bludnica koja je svojim bludom opoganila sve narode i kojoj su se poklonili svi vladari zemlje zar to nije ova seks, svjetska seksualna revolucija koja mijenja pojam čovjeka, a dok i da pojam čovjeka, da je čovjek muško i žensko nazvao ih i nazvaš čovjek, tako u Bibliji počinje Biblija kad je Bog stvorio čovjeka, muško i žensko stvori ih i nazva ih čovjek. Dakle, nije muško čovjek, nije žensko čovjek, nego muško i žensko su čovjek. E, oni su ta jezgra koju Božja ljubav sjedinjuje, u njima stvara, daje im djecu, rađa, nastaju rodovi, narodi i tako čovječanstvo. I na kraju ima kao ovoga, taj pe, šesti neprijatelj, kaže, lažni prorok. Njega se može dvojako shvatiti, može ga se shvatiti čisto na ovoga, ovome kako se zove na duhovnom planu da se pojavio netko pod imenom prorok koji niječe krista i kršćanstvo pa se njega onda stavlja u prvi red borbe protiv krista da, da recimo takva jedna sljedba iskorijeni kršćane na njihovom terenu i da konačno recimo europa bude, ne bude više kršćanska ali se može shvatiti na drugi način duhovno da unutar same crkve se pojavi netko tko ima prorošku službu, a da više nije Kristov sluga, nego da je ubačen unutra da radi protiv crkve. Evo na takav način. Meni je jako žao, meni srce krvari zbog ovog sukoba Rusa i Ukrajinaca, jer ja u svojoj krvi imam sjedinjene i mirni su idealno. Sve četiri naroda koji se danas idealno ne podnose. Rusi, Ukrajinci, Srbi i Hrvati. I meni je to koda, ja ne mogu odrezati ni ruski, ni ukrajinski, ni srpski, ni hrvatski dio u, tijelu, u svome tijelu i svojoj krvi. Jer moji su preci nekad, to se zvalo ruski brodolomci koji su ostali bez svega, pa su kod Zadra ostali bez broda i onda su se nastanili u ušće Zrmanje i tu su onda započeli život na ovome terenu. A i danas tih bundala ima jako puno, to mi je baš prijatelj jedan ukrajinac našao, ima ih puno i u rusiji i u ukrajini ali on našao da u ukrajini ih ima e, južno od lavova nekih 16 e, km kaže južno od lavova tamo je najveće naselje svih tih bundala mojih tako da meni to koda da moju kuću ruše je li tako ne mogu se u tome opredijeliti ali kad gledam sa e, i, ne, i ne želim se opredjeljivati ja nisam za i protiv ja sam za spas svih duša. Kad bi se moja djeca posvadila u mojoj kući, ja ne bi bio za jednoga protiv drugoga. Nego bi, koliko god mi oni se ljutili na mene, kad se svade, nego ja kao roditelj moram brinuti da i onaj koji je u najgorem stanju ne bude više takav, pa ga spašavam. Imao sam i praktični prilika u svome. Tako, to je evanđelje čini. Bog otac ne želi da se njegova djeca istrebljuju međusobno. Pa dobro, kad gledamo to s pozicijom što se događa u Ukrajini danas, ili recimo onoga što se događalo ovdje prije 20. godina, da. On, razmišljati o izmirenju je ono gotovo ono nemoguća misija. Kako, kako, kako je moguće doći do izmirenja? Moguće je samo po evanđelju Isusa Krista. Nikako drugčije nije. Dakle, kad nas Boži narod stravda, to se najbolje vidi na židovima, dok su bili okrenuti Bogu, dotle im je Bog sve davao. Kad su napustili Boga i krenuli drugčije razmišljati, drugim bogovima se klanjali, padali su nakon onakvih čuda u Egiptu, odoše u Egipatsko ropstvo, u, u, u Babilonsko ropstvo. Pa im se Bog smiluje kad su ga opet počeli zazivati, vrati, obnovi grad Jeruzalem. To čak prorok Jeremija je i naviješta, taj odlazak vrlo zanimljivo. Ima pismo proroka Jeremije u Svetom pismu, kaže, zbog grijeha vaših i vaših otaca prognaće vas Jahve Bog naš, u zemlju Babilonsku, tamo ćete ostati sedam naraštaja, vidjet ćete druge narode koji se klanjaju drugim bogovima, vi nemojte tako činiti, nego ostanite vjerni Jahvi Bogu svome, pa, pa kad se navrši sedam naraštaja, vratit će vas opet Bog i vrati se na novo. Ajmo to onda u današnje vrijeme, Srbi i Hrvati, jesmo li u nekakvom ropstvu, možemo li tu sliku onda povući uspredu? Znaš što je, mi nismo samostalni, u ovome svijetu. Mi smo ovisni. Jer vidiš da se traži da se opredijelimo. Opredijeli se. Mi se tučemo, a vi se opredijelite. Na čijoj ste strani. Tu nema slobode. Čovjek koji je ucijenjen da bude na jednoj ili na drugoj strani, on ne, ne misli svojom glavom, nego ili jednom ili drugom zaraćenom stranom misli. Jer nije rješenje u tome da, da ja mrzim nekoga i da progonim. To je užasna tragedija. Osim toga, svaki rat je jednako užasan. Pa što misliš da je manje užasan bio onaj u Afganistanu, da je manje užasan bio ovaj u, u Libiji, u, ne znam, u Iraku, u, u Siriji, pa to je sve jedan te isti rat jednako razoran i Stravičan. Samo što ima jedna zanimljiva stvar isto koja se konstantna provlači kroz sve te ratove, budući se radi o kultnim skupinama koje se klanjaju sotoni otvoreno u svojim krugovima, jeli pa imaju obrede takve vrste tako i postoje obredi na kojima se koji se izvrše recimo to ima jedna zanimljiva knjižica Hrvatski katolički zbor mi je to preveo dvije kanađanke su istraživale malo dolaza klenji na, na vlast i kako je to stvoreno tamo i e, tamo su Dakle, kad je bila ona revolucija 1848. godine, onda su bili zbunjeni carevi kršćanskih monarhija po europi pa je ruski car rekao, ljudi, kaže, pojavila se nekakva grupa koja hoće sasvim neki drugi poredak u europi stvoriti. Mi moramo nešto učiniti. Onda su oni izvršili obred, ritualni obred, gdje su, rit, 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 ritusili obredi isto zapravo, gdje su osudili na smrt ruskog cara njegovu obitelj njegov narod i, i, i njegovu crkvu i to su izvršili u, u, u ovome u oktobarskoj revoluciji ubili su ovoga cara romanova ubili su njegovoga sina kćeri su mu odvele u englesku ovoga, ubili su rusiju nije više rusija nego sovjetski savez i ubili su mu duhovnost identitet naroda kršćanstvo su prognali Zanimljivo, ista stvar se dogodila u Iraku i u Libiji. Isto tamo. Tamo su nekakvi, ne znam, bojni otrovi koji su jako opasni i mora to svijet dovesti u red. Na kraju se nije našlo nikakve otrove, ali što je učinjeno? Izvršen je, ubijen je jedan otac obitelji, ubijeni su njegovi sinovi, ubijen je njegov narod i njegova država, to je sad razvalina koja nije više civilizacija i ne zna se što je. Ista stvar je u, u Libiji učinjena, ubijeni otac obitelji, ubijeni su sinovi, ubijena je njegova država i narod raskoljen da se međusobno gloži. Tako se, tako se događa svugdje u ovome jer se radi o duhovnom ratu. A dobro što je, e, ako je ovo Duhovni rat, na kojoj poziciji se onda nalazi, može li se to tako gledati, na kojoj poziciji je onda Rusija, recimo po glavaru Ruske pravoslavne crkve e, blagoslivlja rusko oružje, ruski napad na na ukrajinu je li tak. onda ukrajina na, na brani ili se, ili se ne može uopće na, na, na taj način raditi Ja među mislim njima. da je ukrajina žrtva ove jedne velike igre jer se to jasno vidi da ćemo i oružje sve ćemo dati ali nećemo svoje vojnike slati ginite vi za neki interes ne znam za što je jer vidite koliko je to sve je jedinstvo u osud, jedinstvo u svemu a konkretne reakcije nema nikakve tako da mi je užasno žao ovoga, toga plemenitog naroda. Ovoga, a što se tiče Rusa, nemam pojma što se tamo događa, jer nisam siguran je li to dogovorena igra velikih unutra, jer i dalje nema Rusije. I jedno isto zanimljivo svjedočanstvo mi je rekao doktor Lisec, ovaj naš, ne znam, jeste čuli za njega, on je vodio onaj program Pro Life i uvijek je išao tamo u istočne zemlje zagovarati protiv abortusa. I kaže, kad god dođem gore u Moskvu, meni daju mikrofon, ja govorim sat vremena što god hoću. I vratio se baš od ozgo u vrijeme kad je Oluja završila i kad je bio onaj maestral, pa je i on stao. I onda me zvao da ja snimim nekakvu njegovu audio kameru u vrpcu, video vrpcu, za naše sabornike o tom programu da se kod nas nešto na tom planu zakonski uradi i vozio me od Ozgo iz Šestina za Goricu. I kaže, evo, vraćam se iz Rusije. Kaže, došao sam gore, znam čovjeka već koliko puta sam bio. Napada me jedan Rus i govori, kakvi ste vi to ljudi, što radite od naše braće pravoslavaca i ovo grmi na mene. Ja kažem, ajde, neću upuštati se u razgovor, nek se ispuca, pa valjda će se sutra ohladiti. I sutra meni taj Rus dolazi i kaže, blago vama Hrvatima, vi imate svoju državu, a mi Rusi nemamo. Kako vi nemate svoju državu, Sovjetski savez, svjetska velesila, nuklearna, kaže da, postoji Sovjetski savez, postoji Ruska Federacija, ne znam je onda bila ili nije, ali ne postoji Rusija. Pod našim imenom su napravili zločine po cijelom svijetu nas ocrnili svim narodima, a Rus nema šanse da dođe za ovaj mikrofon. Znaš zašto ti dođeš ovdje? Samo zato što nisi Rus. Tako da kod ovakvih informacija sa terena gdje ljudi ne lažu nego iz krvi govore onda ti o, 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 u najmanju ruku ne bi želio pogriješiti ni protiv koga rat je zločin kako god okreće to je o, o, otac laži i ubojica ljudi od početka gdje se ubija tu se i laže i teško je doći do prave istine tako Aha. da ovo ispada ko da sam na ruskoj strani prota, ukrajinaca ne nego sam kao i u mojoj bosni na strani cijeloga toga naroda kojim se poigravaju veliki medvjedi koji evo jednostavno šire revoluciju s kraja na kraj svijeta. E sad, da probamo malo bliže do kući su Ali ima ta... jedna stvar koju bi, koja meni sad jedna spoznaja koja mi je najznačajnija. Zbog čega treba nekome da se mi uključimo u vrbu, u mržnju. Ako je to stvarno okultno društvo iza toga, onda iza njega stoji Sotona, neprijatelj ljudskoga roda. I shvatio sam daleko više duša Sotona može dobiti u ovakvim priredbama krvavim po svijetu, po onima koji su se opredijelili za mržnju, nego što je do sad pokopao pobijenih vojnika u svim ratovima do sada. Jer Isus kaže, ko god mrzi brata svoga, taj je ubojica, znate da ni jedan ubojica nema, nema vječnog života. I u ostalom na kraju otkrivenja, završava tamo, kad govori o spašenima, kaže, vani ostaju psi i vračari, bludnici i ubojice, idolopoklonici i svi koji govore ljube laž. A koja je posljedica ovakvih ratova. Evo ja sam recimo isto jedna zanimljiva stvar, ima tome nekih šest, sedam godina. Bilo je vrijeme iza Uskrsa, jer se sjećam onog osjećaja svečanosti Uskršnje, e, nedjelja je bila i probudi me iz dubokog sna riječ. Neko je uzdahnuo i rekao, pa zar će hrvatsko dijete po treći put u zadnjih stotinu godina morati se tući s Rusima u ruskoj zemlji? I meni u oči ko semafore, rekao, Isuse, kakva riječ u dubokom snu. Ja onako sjedim na kroju, pa čeka, ima tu, ima tu neke logike. Zar nisu hrvatski sinovi ginuli u Galiciji u Prvom svjetskom ratu? Zar nisu na Stalingradu? Da bi prošlo neki 5-6 godina iza toga naš predsjednik uh, ovoga, vlade šalje naše sinove i kćeri u, u Estoniju, opet u Rusima da, da se pleše opet tamo. Pa se pitam za čiji interes, za čiji interes je onaj naš briški mladić poginuo u Afganistanu ako je Afganistan ostao razvalina iza. I onaj jedan gospodin novinar, dragi što je kod tebe bio ovdje gost, kad je spomenuo za onoga čovjeka što je zaklan u, u tramvaju, ja sam se čuvao, samo sama za tu vijest nikakvog objašnjenja poslije šta je to bilo. je ja, Afganistanac ili šta je bilo? E, Afganistanac koji je Ko mi se rekao protiv, preko Tunisa u Istanbul pa došao u Zagreb. Pa šta misliš da oni misle da smo mi njima prijatelji ako smo mi tamo instruirali neke koji, koji su darmar napravili u toj zemlji i otišli vani. To ja govorim kao roditelj. Imam sinove koji su odrasli. Nije mi u interesu za da nečije, ne znam čije interese moja djeca ili djeca mojih susjeda su narodnjaka i ovih koje imam uzase, s kojima živim 50-60 godina. Ovdje sam u Zagrebu preko 50 godina. Da, Dobro, ginu. da, da. cijeli taj sukob koji sad koj, kažete da ako je domovinski rat sukob Hrvata-Srba, ako bi se ponovo svjetski rat mogao početi uvertirom tog sukoba, je li to onda sada... Nastavak te uvertira, je li zapravo početak Trećeg svjetskog rata što se događa u Ukrajini, Soto, Može li se to na taj način? Sotonin cilj je da uništi cijelo čovječanstvo i zato se ide na razdjeljenje do kapilarne razine, da dva čovjeka ne mogu više skupa i da ih okrenu, da se dogodi jedan krvavi ples koji se zove Kain ubija Abela. Ima isto zanimljiva stvar što mi je rekao ovaj čovjek koji je upućen u te pozadinske stvari, kaže... U, u ovome u prvom svjetskom ali a tko je taj čovjek koji je upučen često ga ovaj, spominjete ali ili barem pišite po njegov, njegov habitus gdje bi bio bio kako ako ga nećete imenovati ne pa on je umro pa ne, ne želim Mislim, tko je, je bio ne recimo, tako samo reste pa bio je što je on bio pa bio je pripadnik tajnog društva i bio je u službi bio je kriminalista po po ovoj struci pitao me jedan put, kaže, jel ti vidiš ovaj fenomen homoseksualnosti i lezbijstva? Rako, vidim. Pa što misliš o tome? Pa šta ima misliti? Nije prirodna stvar. Kaže, i nije prirodna, nego umjetna. Ma kako to može biti umjetna? Postoje dvije lože u svijetu zadužene za proizvodnju homoseksualaca i lezbijke, kaže. Pa sam mislio, kako? Pomoću ovih koje kakvih novih duhovnosti, pomoću tih pića nekakvih energetskih, pomoću stilova života, pomoću dobro, da. nastavite. Da. Da. da, on je rekao, pojam Balkan je uveden u Prvom svjetskom ratu, a znaš što za vladare svijeta znači Balkan? Kaže, to znači Balkanis, ples krvavih, krvoločnih pasa. Tu oni pale ratove, kaže, do početka 20. stoljeća. Hrvati i Srbi su bili jedno srce i jedna duša, ali to nekima nije pasalo, pa su radili na zavadi. Ima u ovome, ovome, državnom arhivu, tu kod nas u Zagrebu, jedan dokument koji se strogo čuva u javnosti, da ne iziđe vani, a to je kako je dočekan Ban Jelačić kad se vratio dozgo iz Mađarske i koga je dočekao kaže karlovački paroh pravoslavni ne misli se na karlovac ovaj naš nego sremske karlovce je napisao pozdravno pismo za doček i skinuo svoje svećeničke insignije i stavio ih jelačiću oko vrata da bi se poslije priča okrenula sasvim suprotno to je jedna stvar tako čekaj još je nešto mi bilo zanimljivo ali da onda sam gledao jednu francusku emisiju o Prvom svjetskom ratu i tamo spikerica kaže ista. Ovaj, ovaj kraj se prozvao Balkan u Prvom svjetskom ratu. Do tad nije imao nikakav naziv za sebi. Tako da, jedna je stvar što znače boje za one koji su ih izmislili, a što znače za nas. Jer, recimo, kad pogledaš ove zastave, vrlo je zanimljiva talijanska zastava. Svi smo ostali leže ko balvani, a talijanska je isto uspravna kao i francuska. Crvena terorizam, bijela biznis, bogatstvo, plava znanost i kultura u službi naravno novog, novog poredka. Ovdje imaš zelena, bijela i crvena. Što je crvena? Ubojstvo Alda Mora. Crvene brigade. Što je bijela? razmaziti Italijane da budu bogati da uživaju što će im crkva i što je zelena ovo što se sad događa Islam ukrcaj odozgo napunio unutra i neće biti ovoga središta katoličkog svijeta to znače te boje kad ih čitaš po simbolici njihovoj a ovako uh, ne. dobro. Dobro, uh, ovo nisam trebao ni govoriti, samo ću vas zbuniti. Ne, u redu, u redu. Zna, ne, su lako zanimljive... je... su asocijacije kako vam padaju, pokušavam pa, ja, pratiti to vaših ja, misli. Ja sustavno ne proučavam uh, ništa, ali to su, to su nekakvi dokumenti i događaji koji nisu za odbaciti, oni nešto znače. Ajmo da jedan dokument, Pavlovljeva poslanica Timoteju Drugane. Uh, uh. Vrlo zanimljiv jedan citat, dakle, opasnost budućih vremena je i da. kaže ovako u e, posljednjim ja danima nastat će teška vremena evo za, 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 samo da, hoćeš hoćete vi pročitati? hoću, hoću, Ajde, vrlo Evo, rado. Da, evo samo tih 4-5 treba, ovaj uvod je da. sjajan je. ali ovo znaj u posljednje će doba nastati teška vremena jer će ljudi biti samoživi lakomi, umišljeni oholi, psovači nepokorni roditeljima nezahvalni bezvjernici, bez ljubavi nepomirljivi, klevetnici, razuzdani, neotajsani, neprijatelji dobra, izdajnici, naprasiti, bahati, ljubitelji požude mjesto ljubitelji Boga. Oni će sačuvati vanjski oblik pobožnosti iako su se odrekli njezine sile i njih se kloni. I tako dalje da ne čitam. Možeš sljedeća reći, još dvije rečenice da. dalje. Odit. Od on, od se, onda... Njima pripadaju oni koji se uvlače u kuće i za sobom pridobivaju ženiče, ženice što su pune grijeha koje vode svakovrsne strasti koje uvijek uče, a nikako ne mogu doći k pravoj spozna istine. I kako da. se Janes i Jambresus protiviše Mojsiju tako se i ovi ljudi pokvarena uma, nevaljani u vjeri protive istini. Da. E sad teško je ne prepoznati u, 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 ovim, pa to je, u ovim atributima. To je, to je najtočnija slika duhovna našeg vremena. vrijeme. Je, najtočnije. A možemo li biti toliko hrabri, toliko drski, da kažem, i, i ovo, ovo, današnje vrijeme povezati sa onim što, što je Ivan pisao o otkrivenju, kao evo, nekako nekakvu najavu tih tog nekog pa raspolj, povijesnog raspleta i, i, ovoga što Pavo piše u, u je, Mi jesmo u tome vremenu najprije uh, zanimljiva je gospa Fatimska i njezina proroštva. Kad sam se razmišljao što se ovo danas događa, to je bila 2013. godina, što je, dok do je čovječanstvo došlo kad dokida pojam čovjeka? Kad ne smiješ biti muško-žensko, otac i majka, inače je to strašno. Ako si ti muško-žensko, i ako si u paru muško-žensko i otac i majka. Nego mora biti neprijateljstvo između muška i ženska. Mora se odvojiti. I onda mi je došla riječ Leon 13. 1884. godine. On je imao, to je papa bio, imao je ono potresno viđenje, gdje je vidio da mnoštvo demona se spušta na, na Rim, na Vatikan, jeli? I potaknut tim strašnim viđenjem svojim povukao se u svoju odaju. Tamo je napisao onu molitvu Sveti Mihajla Arkanđele Brani na suboju, koju je zapovjedi da se moli svaki dan na svetoj misi, na svršetku ovoga. I to je trajalo sve drugog, drugog Vatikanskog koncila kad je tada ovoga, ta molitva Svetom Mihajlu dokinuta. Uh, znači 1884. vidi se napad na crkvu Počeo sam razmišljati dobro e, i da i čuo je da se traži od boga sto godina da uništi crkvu i bog mu kaže dajem ti sto godina ali je nećeš uništiti točno kako je rečeno e, i prvom papi to je svetom Petru e, ni crkvu neće ni vrata paklena razoriti, ali isto tako i Petre Pazis od ona je dobio dopuštenje da vas može rešetati kao pšenicu. A je li nestalo hrabrosti u crkvi? Bili smo nešto Te, na tu ali temu vidiš, razgovarali? u vidiš je putem išlo dalje. E, onda sam mislio dobro, nikad proroštvo nije se počelo obistiniti istog dana kad je rečeno, kad je moglo početi ostvarenje tih sto godina progona crkve. I meni izranja riječ u onoj tišini, prvi svjetski rat. Rako stvarno vidiš, prvi svjetski, nikad nije bilo svjetskoga. Kad je nešto svjetsko, to je ili Božje ili đavolsko jer ljudska, mjera ljudske snage je mjera našeg koraka. Mi nismo kadri dnevno objeći prijatelju i rodbine, a kamoli ovoga, držati šitav svijet po svojom kontrolom. Dakle, treba biti ili Božja ili đavolska sila da nešto tako držimo. Dobro. I onda sam mislio 914. I odmah korekcija jedna unutra neće biti 914. nego 917. To je ključna godina. Kad zapovjednici, kad dvije vojske su prostavljene, stupaju na evropsko slo. Jer 1917. godine na krajnjom sjeveroistoku istoku Evrope formira se Sovjetski savez sa oružanom silom o svojom, jeli, crvenom armijom, i na krajnjem jugo-zapadu Evrope, u Portugalu, dolazi gospa, majka Isusova, ukazuje se u Fatimi i onda su oni potresni doživljaju što su već i objave što je bilo u Fatimi. Između ostaloga, ona je na kraju rekla da će na kraju, na kraju čega, očito ovoga, ove borbe tih 100 godina, njezino, bezgrešno srce trijumfirati, odnosno pobijediti. Onda sam mislio, čekaj, približilo se već sto godina. Ako je 1917. ono je bilo koja je bilo 2000. 13. 14. tako je negdje bilo, ako nije i prije, ne sjećam se točno ovoga. Znači tu je još, već smo pri samome kraju, to je još godina dvije, tri, pa je to gotovo. Moralo bi se nešto vidjeti što je povezano s govspom na svijetu, na razini čitavog svijeta, ako će ona, pa ni ona, doći će tamo i sad pukne balončiće, e, ja je pobjedila, nije baš tako. Nego mora general doći na svoj teren, za posjesti ga pobjediti i proglasiti pobjedu. Znači, mora biti nešto očito povezano na razini svijeta. Ja ne nalazim ništa značajnije što je povezano sa Isusovom majkom na svijetu kao što je objava gospe u Međugorju. To je takav gejzir evangelizacije koji ne može nitko zaustaviti jer nema toga tko može predvidjeti ko će sutra ispričati čudo koje mu se dogodilo tamo. Izravno nebo ovoga evangelizira svijet tamo. I ja sam osobno doživio velika čuda u Međugorju. Evo tako, onda sam mislio, a zašto je gospa došla u Međugorje? Zašto baš tamo? Zašto nije u Čitluku, u Vitaljinu, u neko od onih mjesta, ne znam, nego zašto baš u Međugorje? U Bibliji su jako naziv, e, najvažnija je riječ, pa tako i to po nimi puno govore. Ako je Isus rođen u mjestu koje se zove Betlehem, a to znači kuća kruha, a on kaže ja sam kruh koji je s neba došao, onda i Međugorje nešto mora značiti. I to mi se otkriva, ma nije ona došla među ona vrda tamo oko crkve Svetog Jakova, nego odmah iza onih brda u Mostarskoj dolini sukobljavaju se velike duhovne gore. Tamo počinje rat između katolika i pravoslavnih, unutar kršćanski rat, i između e, kršćana i muslimana. E, to su te tri gore. Katoličanstvo, pravoslavlje, islam, gurni, nek se potamane da se e, ovoga porazi crkva. Tu je ona došla. Onda sam se sjetio rekao, ajde da vidim ko je bio onda papa za vrijeme Prvog svjetskog rata, bio je papa e, e, Benedikt XV, u ono vrijeme je bio Benedikt XVI, Reko, vidiš, Benedikt XV, Benedikt XVI, na kraju sto godina, Benedikt e, Ora Labora, ovoga, stvorena kršćanska Europa na tim principima, znači, i da je crkva dalje nije uništena ni kroz sto godina progonstva. I onda se sjetim, zamisli djeca u Međugoru i pitaju kako ti je ime a ona kaže uh, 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 kraljica mira. Točno kako ju je Benedikt 15. i proglasio, uh, zbog svjetskog rata on je nju proglasio uh, kraljica mira i uvrstio u litanije kraljice mira, moli za nas. Dobro, jer... crkva nije uništena, jer... A onda, onda se i u Lurdu isto dogodilo. Isto tamo. Kad su djeca pitala kako ti je ime, kad je Bernardica pitala, ona se odaziva kako je ondašnji Papa sa učiteljstvom nazvao, ja sam bezgrešno začeće, pa je to ponavljala da ne zaboravi. Je li? Znači dva stoljeća za redom isti fenomen. Je li crkva, pričali smo o tome nešto na telefon isto, a, jeli, jesu li ljudi no, nosi, dakle glavni ljudi u crkvi, svećenici, biskupi, kao da su izgubili malo na, na snazi, na hrabrosti onog dana. Kao žao... da je teško reći istinu, kao da je teško stati i suprotstaviti se cijelom nizu tih nekih trendova koji idu, evo sad smo tu recimo u Timoteju pročitali, dakle cijelom nizu tih nekih trendova koji su izravno u suprotnosti sa naukom uh, crkve. Ma da, e, e, 1917. godine ja sam e, sudjelovao u tom jednom muziklo o svetom Akrisimiljanu Kolbe u gore na svetom duhu kod konventualaca i baš je mene zapao tekst jedan koji sam govorio i morao ga naučiti na pamet normalno, tisuća Kaže, 1917. kad je sveti Maksimilijan bio na studiju u Rimu, slobodni zidari su organizirali velike manifestacije, a najveći od svih je bio napad na katoličku crkvu. E, I kaže, izvjesili su zastavu na trgu Svetog Petra na kojoj je pisalo Sotona mora vladati u Vatikanu. Pa ako su to 1917. napisali, pa šta je to bila šala od koje su odustali? Nego se moralo nastojati ući unutra pa iznutra razarati crkvu. Tako, tako da je tu jako puno tih novih pokreta se pojavilo u crkvi koji zapravo odvlače od kršćanskog duha. Je li drugi Vatikanski jedan od tih e, Upozorio me gospodin, kaže, ne sudi o onima koji su ti postavljeni da ti budu pretpostavljeni. To je posao Boži, on će suditi svakome, jer ja bi to mogao možda osuditi nekoga ko nije kriv. Zato se klonim svake osobe da, da sačuvam vječni život za sebe, tu moram biti oprezan. Ja sam se opredijelio, ja znam gdje pripada i blaga Božja silaze na moj život obila to i preko mene na mnoge kojima dođem. To je more ljudi koji doslovce bremena su skinuli sa sebe ovim dokom. A vidite kako bi recimo naši političari bi trebali učiti od vas i vještinu diplomatskog izražavanja. Primjerice, evo, Hrvatska pošalje pomoć vojnu u Ukrajini i to Plenković odmah razasle pošalje u sve medije, na sva zvona, idemo sad pričati o tome kako vojnu pomažemo Ukrajinu. Jesu li... Je li ovaj, jesu li je li došlo nekako do promjene moći pa sada centara moći u ovom svijetu pa tako i hrvatskoj pa sada više nisu političari ti koji donose odluku nego kao da se odluke kroz medije oblikuju i postavljaju kao neki normativi a čujte mediji su najveća moć nad dušama danas a politika je najmasovnija religija što je ikad postojala s time da u njoj bogovi traju četiri ili pet godina pa mijenjamo nove jer i to je pitanje vjere. Ne možeš ti svoju savjest delegirati nekome drugome, da neko odlučuje umjesto tebe. A ti odeš na izbore i sad izabereš nekoga ko će tebe predstavljati, a on će raditi sve suprotno od onoga što ti radiš, a ti imaš za četiri godine priliku da izabereš drugoga koji će to isto raditi. Tako da je to jedna velika je zabluda ovoga, ljudi koji vjeruju da se to nešto može postići, može se postići vjerom i silom božijom, jer ionako ovaj novi svjetski po poredak se uh, postiže silom djavolskom. Nama su pod podmetnuli racionalizam da mi odbacimo duhovnost i onda nas ko kofere premještaju kud hoće, a oni pritom oprede rade. Pogledajte samo ovoga na šta liče ovi rektori sveučilišta i ovi rektori koje kakvi koji daju diplome djeci, jeli, u koje odjeću, srednjovjekovno odjeću nose na sebe, pa što se ne obuku u to novo doba, onda Čemu te, te gore, onaj crni kvadrat koji simbolizira svijet, pa onda ona crna kapica koja je slična papinoj kapici ispod toga kvadrata, pa onda onaj rep što moraju studenti prenijeti ga s jedne strane na drugu, to je obred kod primanja diplome. Iza toga su izvršeni tajni obredi i onda ti duhovi zazvani na ljude i djeluju. Oni su nadahnitelji, oni su na odgovornost, oni koji su to učinili. Ovo je duhovni svijet i uvijek je svijet duhovan jer je čovjek duhovno biće, on živi od nadahnuća. Sama riječ nadahnuća znači nad nama neki duh koji nam prilazi, koji nam daje neki svoj koncept, a mi odlučujemo hoćemo li nećemo tako. Čovjek je duhovno biće, on jedini ima nadahnuće. Jesu li odgovorni ljudi u ovoj zemlji dorasli izazovima trenutka? Kako biste to? Ma najprije ne možeš ti ni si na vrh države ako nisi poželjan nekome izvana. To se zna tako. To je vrlo zanimljivo. Taj jedan nepoznati što ga ja ne želim imenovati rekao, on je to me rekao pri samom kraju života kad je vidio da je kraj a svidjelo mi se puno jer on je ima veliki poriv samoubojstva pa je rekao molim te učini nešto bojim se da ne napravim glupost ha ja sam rekao, idem na svetu misu, pa šta ti bude onda, šta ti Bog da. I četiri dana kasnije kaže, četiri dana sam se osjećao ko mala beba, u raju sam bio, evo sad se sve vratilo. A ja sam rekao, potrošio si milostinju, ako hoćeš plaću, zaposli se u moju firmu, pa ćeš imati svaki dan. I tako se on krstio i poslije toga je ovoga zaista ostao do kraja. Ali on me jednom isto upitao, znaš ko je vodio sve ove ratove u procesu raspada Jugoslavije? Ja kažem, Milošević, ma kakav Milošević, kaže, da i sto ubiješ doći će sto prvi da napravi posao. Kaže, to su tašte budale koje se vole slikati, i biti u javnosti, kaže, što on može učiniti? On ode, sastanu se dva državnika, pa razgovarali 20 minuta To je taman toliko da ne stignu razgovarati ništa, kaže. Nego ključne uh, konce u politici Vuku, sive eminencije, to su oni što stoje u drugom, trećem redu, u svim generacijama vlasti i oni nikad ne izlaze u prvi plan samo i jedan pravi vladar svijeta izišao u prvi plan to je bio andropov kad se rasformirao sovjetski savez da kontrolira proces kaže a ključni čovjek koji je vodio sve ove raspade uh, ovoga, na, na terenu jugoslavije je bio jedan crnogorski general pripadnik uh, moskovske lože direktno iz moskve je vođeno sve ovo što se događa kaže ali ja ti neću reći tko je on bio jer je bio kućni prijatelj moga oca nego ti se raspitaj ko je bio šef vojne industrije Jugoslavije za vrijeme ovih ratova. To ti je ključna figura. I onda na jedan postaje mi jasno zbog čega Crna Gora može imati euro prije nego što je primljena, a vidite koliko smo mi dugo čekali. A oni su imali monetu, a nisu bili unutra u Evropskoj uniji u ono vrijeme. E... Tako da je ta pozadina dosta mutna. Možemo li... Za nas ali vrlo jasna i bistra za one koji su unutra u, u, u toj mreži ljudi ima jedna nevjerojatna stvar što je to rekla margaret Thatcher, mislim da je negdje da je baš sam negdje to zapisao ona je izjavila tamo da društvo ne postoji da je to skup pojedinaca koji ostvaruju svoje interese pa, mozi, pa to znači za tebe društvo ništa ne znači. Ako tako možeš uopće misliti. Ali zašto se onda baviš društvenim uh, poslovima kao što je predsjednica uh, ovoga države? Čovjek je najprije osoba i slobodna volja pripada osobi. Ali je čovjek i društveno biće, on iz društva nastaje, društva svojih roditelja, odrasta u društvu svoje obitelji, roda naroda i cijelog čovječanstva i on se realizira u društvu u društvenim odnosima. A što se danas postiglo? Da se uništi osobnost, da se izdresusira čopor, ja to kažem kad pjetao zapijeva onda i kokoši nešto dodaju svojih glasića tamo e tako te izgleda danas i politički i znanstveni i svaki drugi svijet, samo što se čuje s nekog imaginarnog vrha u svijetu kojeg ne znaš zapravo ni koje, ni što je, ni što rade, e to onda koko daću svi okolo po ovome. Današnji ljudi ne misle svojom glavom. Neki jesi čuo, što, jesi vidio što je bilo na televiziji ili na videu nekakvom, jesi čuo što je ovaj rekao, rekla kazala, a nema toga da stane, napravi distancu i ima u sebi instrumente da prepozna što je istina, što laže. E, možemo li, možemo li nešto Predvid, pokušati predvidjeti. Dosta smo se bavili tim u ovim našim podcastima, tom, tim sukom u Ukrajini. Dolazi da, su ljudi koji se najma, bave... Najmanje koji se... sam govorio uh, uh, ovoga... Ima uh, jedna stvar jedino koja mi se... koja mi baš stoji kao rana jedna a i kao jedna velika duhovna naj... pogreška što se u Ukrajine tiče. Uh, to sigurno, to će neko od Ukrajinaca morati shvatiti i zamoliti Boga da se to oprosti, da taj teret grijeha spadne sa ukrajinskog naroda. E, ne znam koja je to godina bila. Ja inače i ne gledam vijesti i bolje znam šta se događa u svijetu po duhu, nego, nego kad gledam onda upadnem u te mreže pa me počnu zavoditi. Ali bilo je jedne godine da su one, ne znam koliko njih, tri, četiri Ukrajinke, djevojke su upali na svetu misu u Ruskoj pravoslavnoj crkvi, gore ja sam bio u toj crkvi i bio sam tamo i bio sam zadivljen, Ma, kako ti ljudi mole, ja sam se osjećao mrva pram njih, koja je to predanje bilo duhovno unutra, koliko su oni bili svi unutra, starci, starice, srednje dobi ljudi, djeca, to je, znaš kad se neugodno osjećaš, ti imaš osjećaj da je tu duh Božji unutra, da si ti nekakav došljak ovako, znaš. Ja. Oni su upali tamo, skinule se gore i, i, plesale pred Kristovim oltarom. Pa to je hula, to je nebesa vrište. To je ne pusti rot, ono, kako se to zvalo? Ma to je ovo kao slobode nekakve. I onda su svi Do. zapadni mediji se razvikali kako su oni tamo monstrudni i diktatori, jer su policajci te djevojke odveli tamo. To je par kadrova, nešto nije se ne vidjelo, nešto da se previše bilo. Ali što je meni šok bio? Ne da su to ovoga, Ukrajince, da je to Ukrajinke, da su to Ruska pravoslavna crkva, nego da to postane nešto oko čega ćemo mi sad početi mrziti nekoga koji je htio uvesti reda u taj sakralni prostor. Pa ako će biti gole i onako su plaže gole, pa odi tamo. Ali što je to ciljano ući na liturgiju? Ti nisi napala ovoga Rusa i Rusiju. To je Božja crkva. Ti si Božji oltar napala. E, i to je sigurno, to želio bi da neko ko je iskreno pobožan, jer mora narod koji je koji je u kojem se dogodi jedan takav grijeh, mora neko zatražiti oproštenje da bi ga Bog dao. Ja sam imao jedno jako baš tragično iskustvo sa jednim mojim suradnikom na poslu, on je za vrijeme rata javio se u Dragovoljci, otišao je na Vukovar, tamo prošao ove srpske logore i imao je PTSP i dobio je stan preko puta moje zgrade. I jedan put u istom dućanu gdje smo kupovali kruh, on meni kaže, trese se sav i kaže, no, ja bi s tobom htio nešto razgovarati. Rako može, kako ne. Uđemo u neki, onaj stari Renault Clio, a on je baš krupan čovjek, snažan bio. On je radio u našoj tehnici u kazalištu i e, jako dragi je čovjek bio. I jako povučen, ali ono što je mene ranije uvijek čudilo, kakva takva dobrota, a on je tako tužan u očima bio. Kad god sam ga vidio, ja sam samo vidio da je u njemu tuga. Nisam znao što je s njime. I kad je ušao u auto, auto je ko pegla se tresao jer on ima kila dosta pa je onda to je, ja sam mislio da će, da će početi plesati po, po asfaltu koliko, koliko je od njega trzalo unutra. Kaže, što god su ovoga, moji suborci govorili da bi Srbima napravili, ja sam to deset puta više radio i sad me progoni što sam sve radio njima i njihovoj djeci. I sad kad bi priča tu ovoga, stala, onda bi se reklo, vidiš ti kakvi su Hrvati ljudi, oni su, ne znam, monstrumi koji takve stvari rade. Ne pada mi na pamet to reći nekom do tu. A vidiš, ove glasine koriste samo tako mali kratak priča. Ali ko je bio taj čovjek? Njegova je mama i jedna katolkinja Hrvatica. Nekakva ljetna avantura začne sa jednim ličkim, ličkim srbinom i e, rodi dijete kojeg otac nije htio priznati. I on je jadan bježao po popravnim domovima koje kuda okolo i kad je došla prilika rata, kad me oče nećeš priznati, onda ti se moram osvetiti za svu tragediju koju nosim u sebi, pa ću ubijati tebe i tvoj narod i djecu tvoga naroda. Uff. E Tu ima jedna riječ, je to, bilo, sve. to je strašno, ali da bude tragedija veća i on ima samo jednu kćeru i to vamračnu koja živi u Francuskoj. I sad prošlo neko vrijeme, meni prodavačica kaže, jesi vidjela, umro je onaj tvoj prijatelj. Ja kažem, kako je umro? Kaže, skupilo se roj muha oko njegovih vrata pa su zvali vatrogasci i našli ga tamo, već se napuhao, počeo se raspadati, niko nije ni znao. Užasna priča. A piše crkvena zapovijed dužan si opomenuti svoga sunarodnjaka. Ako ga opomeneš, on će stradati od svoje nepravde, ne ali će tebi dušu spasiti, kaže kod Ezekijela Bog. Pazi, grijeh jednog čovjeka iz naroda, Sotona okreće u napad na cijeli narod. Jer niko ne govori to je napravio taj i taj, nego to su napravili Hrvati, to su napravili Srbi, to su napravili muslimani. To, svi su muški takvi sve su ženske takve nije istina od čovjeka do čovjeka je drukčije i ne možeš lijepiti generalne etikete ali zato što si društveno biće onda pazi kako živiš stvaraj prijatelje svome narodu a ne neprijatelje svome narodu gasi vatre protiv svoga naroda a nemoj ih raspaljivati više i zvati još više u grobove da nekakav tvoj politički cilj poraste tu treba jedne odgovornosti i zato se ja držim da ne ulazim u ovo, jer ne bih htio nigdje ni jedno drvo na već zapaljenu vatru dodati da još neko gori. Zato mi je teško ovoga komentirati. Ajmo, ajmo se držati onda s, ovo što piše u, u tekstovima u Bibliji. Ne? Da. Znači koliko možemo ono, prepoznati sadašnje vrijeme u toj 13. glavi. Znači imamo to, to je jedna zvijer iz vode, to je, znači to su te neke političke da. Ovaj, da, da, da. Uh, ideologije i strukture, da, da. Druge, drugi ova zvijer, to je nekakav nova religija, New Age, da. ko znači. Z kip zvijeri je svemu sudeći razvoj tehnologije e, koji kip, se događa, da, tu, tri šestice je razvoj humanizma koji ono, se nekako postaje centar zbivanja, više Bog nije u centru nego je taj jedan beskrajni uh, humanizam s čovjekom nekakvim... U Timoteju su karakterne deformacije koje su posljedica takvog jednog izokrenutog yeah, yeah, svijeta. Okay. Ne? Da. I sad, ako je to sada glava 13 koja se sad događa, ne? iza da. glave 13 ide glava 14, to je onaj veliki obračun, onaj Armagedon i tako dalje. Ne? Da, I sad, da. krenuli smo ono domovinski rat, predigra za treći svjetski rat, Ukrajina, Rusija, sad tu se nešto događa. Je, jesmo li zbilja sada tu na toj nekoj prekretnici, kada će se dogoditi nešto, nakon čega dolazi neka, ne, ponovo nekakvi tisuću godina Božjeg je, svijeta, kao da. što je bio srednji vijek, recimo, kako se to nekad... Treba biti oprezan kod biblijskih tekstova, jer budući se radi o duhovnosti. Tu se radi o, o duhovnim slikama, o simbolici. Tako da tisuću godina može biti i trenutak i, i beskrajno dugo, u ostalom Bog je u vječnosti. Vječnost nema ni početka ni kraja, jeli? A o, mi smo u vremenu, jeli? Ja. Nego mogu pročitati jedan me biskup naš molio da kad sam bio na susretu on mi je rekao daj moli što se može učiniti za spas Europe. I kad sam izišao meni odmah došla ova riječ. Isti taj dan Potrebno je da se Europa odrekne svoje neopoganske kulture kroz koju se je probio Sotonin kult i čitav njegov panteon. Potrebno je dakle da se odrekne humanizma, renesanse i racionalizma na kojima je Antikrist našao svoje uporište u dušama ovog pokvarenog naraštaja. Potrebno je da crkva koja je mlakošću sudjelovala u ovome zločinu prinese čin pokore i obraćanja da se vrati na kontinuitet svoga svetog srednjeg vijeka, Duhovni je diskontinuitet umrtvio crkvu, osjepio je oči pred poganstvom i zaglušio uši pred mojom živom riječju. Od tada ne sluša proroke, nego svijet, zato i ne može nadvladati svijet. Duhovi neopoganske kulture optužuju crkvu nazivom mračni srednji vijek. Ti isti duhovi su ušli u srce novih reformatora crkve, te i oni isto govore nemojte crkvu vraćati u srednji vijek. Bezumnici ne znaju da crkva ne pripada nikojem vremenu, već Božjoj vječnosti. Zato se nju ne može posuvremenjivati jer je zadaća crkve da vječnim Božim vrednotama posvećuje svako vrijeme. Vremena se trebaju pokloniti glavaru crkve Kristo, a ne Krist njima. To je zadak Sotone i glas Antikrista. Govorite istinu, ali vas neće poslušati, jer su mnoga srca otvornila u opačinama i uzljubila moga neprijatelja. Ja ću dati duha pobjede mojim pokornicima i oni će nadvladati. Europa će biti malo stade mojih svetaca, koji u vjernosti strpljivo podnose ovo vrijeme razlučivanja žita od kukolja. Anđeli vezuju snoplje kukolja i odvajaju žito iz njega, mlate klasje u kojemu je dosad žito sazrijevalo. Anđeli su duhovi, Svakom će se dati ono što on više želi, zato i jest ovo vrijeme, vrijeme duhova, gdje se svaka duša opredjeljuje za slobodno izabranog nadahnitelja, svaka ide za svojim nadahnućem. Moji ne mogu bez mene, slušaju glas moji, neće me izdati. Ne bojite se ovoga vremena, budite proroci, ali ne očekujte da će vas svi čuti i ne žalostite se zbog toga uistinu svakom će se dati što on više želi o kraju vremena ne razmišljajte ono se ne odnosi na vas nego uranjajte u vječnost u nju ste pozvani kraj vremena je vaša pobjeda i vaše oslobođenje isti dan kasnije još par riječi na malu europu kao na mali oltar prostranoga svijeta položio sam život svega svijeta da mu se poklone i da ga dostojno uzmu svi koji život ljube moj pričesni stol za sav svijet jest Evropa. Na tom je oltaru moja milosrđe i moj sud. Sad pogani gaze taj oltar. Prodaju me kao juda. Ne uzdižu o tajstvo vjere, nego zlodila demonskih nadahnuća i prodaju kuću Božju. Tom se opačinom završava vrijeme pogana. Moje hramove po Europi ruše i pustoše, toljage onih što ih je juda doveo da me ubiju, a vi znate kako je juda završio, kako njegovi prijatelji, a kako ja i svi moji sveci. Vratite se prvo ljubavi, ljubite me poput rane crkve, kako ste me i sami ljubili kad ste poželjeli biti moji krštenici, pa ćete brzo ugledati čude sa moje ljubavi. Mir vama. Odličan tekst. Da. Tko je to? čijeto? to? To je nadahnuće što sam ga dobio iz duše. Ja vjerujem u Krista, ja sam obilježio da mi je to on govorio. Odlično. Ba, baš je, recimo ako, ako je to treba biti odgovor na ovo moje pitanje, pa je a, može se i tako iščitati. Da, ali ima još o, o, jedan tekst koji je to znam da su ovi kogod je slušao, bili su zadivljeni njime. To je bilo srijeda 16. siječnja 2013. To je bilo nekih, koliko je to bilo dana? 11. veljače 2013. Benedikt 16. je objavio odluku da se povlači sa papinske službe. Ali poziv, prva riječ je bila pripremi se za put svjetla. Ja pitam kako? Pripravi srce za iznenađenja koja će zahvatiti svijet. Prvo iznenađenje papa se povlači. Ne živi od navika i postignuća, nego od vjere u moju svemoć i dobrotu. I najgore ću prilike okrenuti na dobro, a perspektive u ljudskih navika uništiti, da se nitko više bez vjere ne uspije snaći. Moja je povijest, ja sam joj sudac, ja sam joj završetak. Moja će povjava na svijetu razotkriti sve iluzije i neće više čovjek moći drugo činiti doli priznati da sam ja život, a sve bez mene smrt ja dolazim uskoro i sa sobom nosim plaću svakome moj je dom srce čovjekovo zato će pred mojim domom iščeznuti sve patvorine hrama božjega što su ih ljudi gradili da me isele iz svoga srca meni ne treba vaše kamenje i vaši dragulji dragulji su božji i sveti njegovi a ja sam kamen zaglavni koji ih povezuje u vječni jeruzalem moje svetosti u vama vrijeme milosrđa je prošlo posljednje još primamo u srce a onda će zemlja utonuti u mrak iz kojega se nitko od pozemljara neće moći izvući. Vi ćete biti sa mnom jer rekoh gdje sam ja, ondje će biti i sluga moj. Ne žali nikoga od onih koji propadaju jer su me imali u sve dane svoga života, ali me nisu htjeli. Tvoja ljubav ne može biti veća od Božije ni tvoje strpljenje veće od očevog strpljenja. Kada dođe čas priparan budi predati se posljednji put vjerom svome Bogu, a onda ćeš biti njegov zauvijek i biti sa mnom u njegovu raju. Ovaj progon koji mora doći da otpadnici iziđu iz crkve, neka te ne prestraši, anđeli moji uz vas stoje, ni vlas vam s glave neće pasti Ljubite se vi koji ste moji, kao što sam ja ljubio vas i život svoj za vas predao. Vaše vrijeme dolazi, po vama ću obnoviti svijet. Znači, kraj nečega je početak nečeg druga. Preobrazba. Neće nestati čovječanstva, nego će nestati svijet. Pojam svijeta je otpadništvo od Boga, a ne stranice svijeta. Znači, povratak u ono što je srednji vijek, ali je zaista bio je. Srednji vijek je bio vrhunac kršćanske duhovnosti. Tad su nastali oni veliki gorostasni redovi. Ako jedna krpa svetog Franje što se zove Habit hoda i danas po svim kontinentima, kakav li je tek to duh bio, kad je mogao preživjeti toliko stoljeća progona kršćanstva. Osim toga, zašto svi kontinenti žele doći k nama u Europu? Ja sam igrao u, u Kolumbiji, u Bogoti, tamo predstavu smo imali jednu krženo kraljevo, prije toga tri sestre od ovoga Čehova, i tamo je jedna glumica zove se Nubes, nube to znači oblak je li na španjolskom ona je željela doći u europu bilo gdje pa je tako sretna bila što je, što, što je uspjela naći da može doći u Prag, u češku ona je cvjetala to oni maštaju da im je samo u europu doći svi kontinenti žele doći u europu zašto jer na principu ora i labora svetog Benedikta i svih svetaca u kršćanskim rodovima istočne i zapadne crkve stvoren je takav odnos društveni i takvo blagoslov Boži jer se zaziva blagoslov stalno da to nemaju ostali krajevi svijeta. A ono što je meni najveća žalost i za što molim cijelo vrijeme, molim za nas slavenske narode. Slavenski narodi su podijeljeni ko Srbi i Hrvati isto da se međusobno i oni glože i tuku. Dok ove imperijalne sile koje su bogate od pljačke i zločina po svim kontinentima ovoga, stalno se obraćaju na nas i svjetske ratove vode preko naših naro, leđa. Bila je ta jedna ovoga, želja panslavizma biskup Štrosmajer je oko toga nešto se zauzimao, to u odmah u korijenu zatrto, jer to mora biti kolonija ovdje i tu moraju ratovi biti stalno, nemiri. Baš tu gdje je nemoguće da nemir bude. Kao što je recimo u drugom svjetskom ratu su posijani ti logori zloglasni, nacistički po, po Poljskoj, po Aušvici, i ovakve stvari. To je nezamislivo da bi iz kršćanske duše ili kršćanskog roda neko takve e, zločine činio. Nego je to namjerno podmetnuto da se o ocrni crkva i toga. Zašto je u onoj prvoj zastavi stavljen kukasti križ i druga podloga crna? Pa crna podloga je ovoga e, simbolični znak prepoznavanja svećenika, časnih sestara, crkve. Zato je i došao onaj termin crnokošuljaši, jeli? A nemoguće je da netko ko je pročitao isusovo evanđelje sa interesom i ko dijete se u ži... U ži... prihvatio to u srcu, nemoguće je da smišlja takve zločine. Nemoguće nego to te okultne skupine naprave, ko što gledamo ove priče, isto to me je zanimalo, kad je bio onaj rat u Bosni i Hercegovini, pa tamo su Srbi bacili bombu na onu, kako se zove, tržnicu, pa je puno ovakvih bilo. Onda gledam dolje ili u, Raku, ili u Iraku ili gdje je negdje isto bacili na tržnicu pa je poboje. Pa sad gledam u Ukrajini, Ukrajini isto Rusi bacili na tržnicu. Pa kako to da svi idu na tržnicu bacati bombe? Malo je to čudno, baš da svugdje. Ajde, ovi su, da im bar autorsko pravo ako su Dalo. napravili to. Kako to objašnjavate? Da. A čuj, to se tako isprovocira da bi... Niko ne želi biti e, začetnik rata, nego će provocirati, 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 a onda će Pa ko ulične bande? Ja znam kad sam ko dijete bio, da, koji je to sedmi razred bio, i sad ima tamo četiri, pet onih malih, šta su sitni, i jedan malo među njima, nije vršnjak, nego mali gorostas tamo i sad on u zadnjem redu a pustio ove male pudle da me nagrizu Znaš, i sad oni idu prijeti se meni, idu šakama prema meni i ja ga gledam preko njih tamo ja znam da je centrala u njemu, a ne u ovima e, ja kažem pa kud si mene našao ovako pa mene svaka baba može istući pa načino nađi nekoga ko je tebiravan i on ha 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 ode od mene, mudrost Božja me spasila da me ne prebije Nedostaje mudrosti, lako se zapalimo, slušamo glasine. Treba ići u molitvu, pa u molitvi dođeš u miru, a onda vidjeti što je korisno napraviti. Što nije korisno, nemoj praviti, jer će biti veći nered. E, evo, onda idemo to prije s kraja. Ovaj, naš razgovor za kraj, ono pitanje koje obično i slijedi. Dakle, vaša procjena kako će se stvari razvijati u nekom kraćem sljedećem razlogu? U biblijskom randu. svakako. Što čovjek sije, to će mu i biti. A evo za, za zadnju priču, kad je već povezano sa Rusijom, ima jedna vrlo zanimljiva i jedne bakice tu ovoga, iz Zagreba. Kad sam ja vodio radio emisije, onda je ona meni napisala ne znam zašto sam nesretna, ja i svi moji imali to veze sa mojim pokojnim ocem koji je umro prije deset godina u dubokoj starosti i nije mogao umrijeti dok nije skupio sve nas žive da nam kaže nešto što nikad nikom nije rekao. I kad smo mi došli, on nam priča ovako. 1917. godine bio sam austrijski vojnik na Ruskoj fronti. Tamo se dogodio jedan slučaj gdje sam ubio čovjeka i morao sam bježati da me ne stigne osveta. I bježi, bježi preko europe dok sam ja došao do našeg sela kod Zagreba, dotle i rat stao. Oženio sam se. Žena mi je rodila sina, ali je u porodu umrla. E, onda sam se oženio drugom ženom, e, koja je privela me dvije kćeri jer je muž poginuo u ratu ali su one bile vještice i jedna i druga i treća, kaže, jedva sam dočeo kao da vrakovi odvoj iz mog života, jer se s njima nije dalo živjeti, a onda sam se oženio s vašom mamom i ste kao vas pet kćeri. Eto to, da sam u Rusiji ubio čovjeka, to nikad nikome nisam rekao. I kad sam bio tamo, ja sam se zaljubio u jednu djevojku ruskinju koja je ostala sa mnom trudna, ali što je s njome bilo, ja ne znam, jer sam te noći otišao iz njezinog života. I sad... Čovjek je umro, to je djeci ispričao i tanj kćer njegova meni piše pismo, opisuje sudbinu njegovih ovoga, potomaka. 1917. ubio je čovjeka, u 17. godini života taj njegov sin iz prvoga braka dobija prostrel koljena u narednom ratu i umire od toga. Kao da mu neko savjesni govori če, čovječe, sjeti se one sedamnaeste. Ubio si čovjeka, ubio si sebe u svom sinu jer ono, ko se mača lašća od mačagine, Nije razumio. U sedamnaestoj godini života, opet ta sedamnaestica se naglašava, pogida mu jedini muški potomak, unuk, od groma iz vedra neba. Kao da mu neko kaže, sjeti se čovječe, dok si živi i spovjedi, nemoj ostavljati nasjeđe svoga zla u, da satire tvoje potomstvo. A što se tiče one djevojke koju je trudnu vratio mater, njemu se vratilo pet kćeri, i jedna unuka s djecom u naručju, bježeći od užasnih muževa i još gore njihove rodbine. Ispada da je puno veći grijeh obeščastiti maternicu iz kojega treba dolaziti e, ljudski rod, jer iz nečiste nečistrovce rađa, nego ubiti čovjeka. Tamo je ubio jednoga, ubio je dvojicu, iskorijenio se u drugom koljenu koji uda, e, kako piše u 109. psalmu tamo kad kaže njegovu službu nek preuzme drugi, to je 109. psalam, psalam e, proklinjanja gdje strašne su prokletstva izrečena tamo i apostoli se na to pozivaju. Znači, e, ubio si jednoga, ubio si dvojicu u potomstvu i iskorijenio si se. A obeščastio si jednu. Šest tvojih obeščašćenih dolazi. A što prate ratovi svi? ubojstvo čovjeka, ali i zatiranje izvora rađenja. Zato su silovanja od najranijih vremena ornamentika svih ratova. I nema rata u kojem nije se dogodilo neko silovanje. I da li masovnije ili manje masovno, ali je bar jedan poslužio se tom tobožnjom ratničkom slobodom. A to je sve cilj zatrti, zatrti i sjeme čovječe da ga ne bude. I zato svjetska seksualna revolucija, što ona radi? Radi eh, kroz tu tobožnju slobodu, a zapravo ovisnost i robstvo, eh, da muško ne bude muško, da žensko ne bude žensko, da se muško i žensko ne sastaju, da se brakovi raspadaju, da se spriječava za čeće, da se ubijaju u majčinoj utrobi, da se eh, ovoga, eh, djeca pretvaraju u siročad, napuštenu, o kojima se skrbiti društvo, pa postaju delikventi takozvani pa onda ne može se od toga dočekati čak ni to da čovjek prirodnom smrću umre, nego eto izmišljamo humanizam, humani pristup prema njemu, eutanaziju, da ga prije ubije. Žuri mu se, ne može smisliti čovjeka na svijetu. To je naša, naše vrijeme. I brinu se o starcima, a starce ubijaju. Brinu se o djeci, a djecu spriječavaju i ubijaju. Brinu se o slobodi muška i ženska, štite žene. U redu je, apsolutno sam protiv svakog zločina ali niko ne ide u dubunju istraživati zašto se događaju ta nasilja u obitelji to je posljedica mentaliteta društvenog inženjeringa koji je stvoren ovoga da ljudi tako žive kao što zašto je e, taj bullying među djecom pa to je posljedica krvavih igrica i, i, i jednog takvog načina ponašanja gdje oni odrastaju u grubijane inače neće biti prihvaćeni u svojoj sredini ja se sjećam kad mi je sin bio u vrtiću prošla zima i ja mu skidam čizme i jedno jutro oblačim mu ovu, kako se zove tenisice on neće baca se po podu neću neću pa jesi lud pa moramo ići u vrtić neću tenisice pa zašto neće svi će mi se smijati ako me vide u tenisicama on je zaboravio da je u tenisicama bio prije zime on se u vrtiću boji već svoje sredine mladi su ustrašeni oni se jedni drugih boje glume jedni drugima nešto, poslije toga jadni ne mogu to podnijeti, pa ili se opijaju, ili se drogiraju, jer je nepodnosivo živjeti u laži. To je ambijent našeg vremena. I to se vidi iz Božjeg duha. Inače, ovako, baš me briga za druge. A nije baš me briga. To je moja ljudska narav. U svakom čovjeku, to je moje ljudsko oko, to je moje ljudsko srce, to je moja ljudska srca, e, ovoga, suza. Meni je gospod 2008. godine, Deset minuta i za ponoći dolazi mi riječ njezina, kaže, ne dajte ni jednu dušu Sotoni, makar se koja sama njemu htjela predati, zaista ne znaju što čine, velika je bijeda njihova. Tam je riječ pomogla, ne dam čovjeka, ne dam Sotoni, dajem ga tebi, Bože, ko samoga sebe, a ti znaš kako ćeš s njime. Ali to da ja prokunem nekoga, da dam nekoga, ne dolazi u obzir jer onaj ko prokune čovjeka prokleo je i sebe zato što se prokletom predao i zamolio od njega uslugu onda njegovo potom sto propada to su stvari duhovne o tom bi crkva trebala pričati ali ne nema nasljeđa nikakvog ma kako nema nasljeđa kako nema nasljeđa čovječe ima ima došao mi čovjek jedan bračni par Kaže, nama se dogodila nesreća, sin nam se objesio, 18 godina, kupili smo u starom selu neku kuću, napravili za vikendicu, otišli kupiti hrane da proslavimo, mi ga našli objesimo, ne znam zašto. A ako Bože, drage, ti znaš zašto. I kažem, e, zakon poljoprivrede vrijedi u ljudskom životu. Samo ono što je posijano, to ti može niknuti. Moramo vidjeti među predsima, negdje mora biti korijen toga zla. I on odmah se sjeti i kaže, vidiš, od naše kuće nije ostao ni temelj a pored naše kuće je bila jedna kuća koju sam ja kupio za vikendicu, a moj e, pradid je e, hvalio se kako je u ovoj kući koju sam ja kupio bila jedna djevojka koja je s mladićem dogovorila da u suton dođe i zafučka on će joj baciti zlatni prsten da ode tatije zaprostiti. Taj moj šuk, pra, pradid je ovoga, odglumio mladića, dobio zlato, kad je mladić došao, ona se objesila u, tom, u toj kući. Da bi njegov praunu kupio to kuću u kojoj će taj njegov demon koji je zadavio onu djevojku zadaviti njegovoga sina. Ili druga priča iz Splita. Žena kaže, imam dva sina, odrasla 18 godina i zatrudnila i baš sam željela trudnu tru, tru noću. A jedne noći sanjam, bebica se grčevito bori. Panika, panika, odem ujutro. Odmah ginekologici svoje da me pregleda. Ona kaže, ma gospođo, pa teče trudnoća uredno, neki dan ste bili, nema potrebe, ali molim vas pogledajte. Kad je pogledala beba mrtva, kad su je izvadili van, pozvala sve doktore, kaže, vidite u medicinskoj literaturi nigdje zapisano nije da bi bebica u 14. tjednu trudnoće bila zadavljena vlastitom pupkovinom kao što bi snažne muške ruke stisle. Ja kažem, a ko ti je davio djecu među precima? Ha, moj dit, kaže kaže, bludničio je sa nekakvom ženom ili djevojkom, rodilo se dijete i onda su ga zadavili, svi znaju, to je valjda običaj u tome kraju, kad se tako što dogodi, ali niko ne zna gdje su ga bacili. Dakle, on je zadavio dijete vlastito iz vlastitog sjemena koje je raslo u tuđoj utrobi i duha koji davi djecu ostavio, u nasljeđe svome potomstvu da be, utro bi utrobi njegove unuke zadavio njegovog pravnuka. Pa to je jezivo. čekajte, gdje je to običaj daviti djecu? Kojim, pa kojim imaš po, ovim selima i koje kuda u tim zabitima svaki je našao svoj način kako će se riješiti toga. Znaš, to su strašne stvari, ali mi imamo akademski nivo razgovora u crkvi i propovjedi, a ne ide se u te probleme da ljude spasiš da sa džavlom nemaju posla jer će opteretiti svoje potomstvo. Evo recimo, isto jedan vrlo zanimljivo iskustvo. E, ja sam kod jednog svećenika kad je slavio 15. obljetnicu ređenja i stavio svog župljani kraj mene i, i njegova žena i jedno dijete u naručju. I taj mi mladi čovjek kaže, e, kad je moja žena bila na svetoj ispovjedi, onda je velečasni rekao kako e, ti moliš za te pretke i moliš da Bog oprosti ono što tereta što se nosi. I kad sam ja, poslije toga mi smo je vratili, ja otišao na posao i ja cijelo vrijeme mislim, ma presveto trojstvo, zašto moj sin ne može jesti kruh? Ima onu celijakiju. Zašto? Samo ti znaš zašto je tako. I ja se sjetim da je moj otac psovao kruh. I kad sam ja shvatio što je on psovao, a to je čestica od koje se hostija pravi. Je li? Ovoga. Kaže, ja sam onda dao jednu svetu misu zadovoljštine i molio Boga da oprosti što je moj otac psovao kruh. Nakon te svete mise, moj sin jede sve, ne treba mu nikakve lijekove. I za svakog zla stoji uzročnik zla, a to je neki zli duh, odnosno neki grijeh. I dok grijeh nije oprošten, te navraća na svoje mjesto. Zato imaš rodova koji žive, idu, ja, sjećam se moja jedna što je radila u računovodstvu, ona je dolje iz Svetog Roka, iz Like, i kaže, moja mama 42. je uh, bježala sa svoje, uh, moja, uh, moja, ba, uh, da, bježala sa nas dvoje, nas dvije kćeri, preko Velebita u Dalmaciju, od Četnika bježala. 92. ja sa svoje dvije kćeri istim putem bježim od četnika preko velebita. Pa nije to slučajno, to je veliki Božji govor, ali danas ljudi ne slušaju iznutra, nego samo što se izvana govori. I normalno, onda te zavede taj džavao kako hoće, a ti ne znaš riješiti ni problem koji ti je u kući. Eto. Mene su nevolje natjerale da idem ovim putem, našao sam Boga i to nevjerojatno preko od Baša koji je progonio crkvu, koji je i sam kasnije povstao. Od njega sam čuo prvi put za Međugorje. On je meni na kraju toga prvog susreta rekao, jesi ti čuo za Međugorje? To je bila 83. rekao. Pa rekao, možda sam čuo, ali nisam obratio pozornost. Pusti, mi smo mislili da je to Popovska podlovala, Blokirali smo cijeli teren dovukli sve moguće instrumente da vjerimo, mjerimo sve što se može mjeriti instrumenti ne pokazuju ništa ali i naši ljudi vide i njima se nešto događa da li skinuli uniforme i dolje kaže mole kao njihovi dolje nešto ima da jer ima bog svoje svjedoke i, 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 i u, u, u najgorim sredinama ima bog o, savla od kojeg će napraviti pavla i u neprijateljskoj sredini. Salva baša, ja. E. Eto ja odvučem na ovu svoju stranu jer ja sam čovjek ovih iskustava, zato velim kod ovih konkretnih stvari ne želim angažirati se u smislu zla ni na koju stranu. Mržnja op, op, optužba kleveta, evo recimo za Ukrajinu sam rekao ako je što veliki dar što mogu ga dati, neka se netko pokaje za takav zločin. Ali ne samo za taj nego i za bludnost koja je opoganila i taj narod. Pa zar nisu ovdje bili ti koji kakvi bordeli za vrijeme rata, gdje su bile Ukrajinke, gdje su bile Ruskinje, gdje su bile Srpkinje i Muslimanke? To mi je pričao čovjek. Pričao mi je čovjek to gore iz Posavina jedan. Ne, nije on iz Posavine, on je iz Dalmacije, ali ima prijatelja s kojim je bio u ratu tamo. Surađuje i kaže, on meni kupio kartu da idem u bordel, da me počasti. Ja kažem, ne, ja ti to nisam. Ja to kažem. Odi pa vidi šta je to. I onda me zainteresiralo da vidim zašto su te žene takve. I dođem tamo, kažem, moram priznati, ljepše žene u, u životu nisam vidio. Ali sam rekao, slušaj, ja nisam došao da te iskoristim. Ja ću te normalno platiti, samo mi reci zašto ti to radiš. I ona kaže, ona je uh, rumunjska pravoslavka, neki naš je došao tamo obećao je da će je dovesti zaposliti ne znam i takve stvari ona je pristala i povela sa sobom 12-godišnju sestru obje je prisilio da rade u bordelu i kaže ja sam kaže, ja pitam a zašto se ne molim bogu kaže ne mogu se moliti od srama što moram ovo raditi Vidite. i onda je kaže o, o, da sam ja njega pitao, pa daj mi reci čovječe ovoga, pa kako možete vi takve stvari raditi ovdje? O, to je kod nas normalno, kaže, kad se neko ženi, onda mu nađemo neku ovoga, tamo, i, pa mu donesemo ili, ili, ili svećenik kad se ide rediti, ajde probaj šta ostavljaš i takve stvari, oni to pazi, to može biti šala u početku ali kad, kad to postane običaj to je zločin i tad mi taj moj Mario kaže, kaže tad je meni jasno postalo zašto smo mi o, ovu posavinu izgubili. Ne može Bog blagosloviti nešto gdje se takvi grijesi rade. Ne odlučujemo mi na terenu, nego Bog od osgo odlučuje. Jer kad sam ja pitao ovoga uh, monaha sa Čokovca, Jozo Milanovića, bio je tada prior Benediktinski, uh, oče Jozo, što je ovo što se danas? A on meni lijepo, 24. psalam, gospodnja i zemlja i sve na njoj svijeti svi koji na njemu žive nije to naše vlasništvo prostrano je sve nađi sebi mjesta ima zemlje koliko hoćeš ali neće hoće čovjek biti bog da odlučuje o tuđem životu što učinite drugima učinili ste sebi to ostavljate svome potomstvu eto to je i to medicina registrira kad dođeš doktor, onda te pita je ti ko bio psihički bolesnik, je li ti ko bolovao od srca, o, ne znam, od ovoga, od onoga. To je tako zvana anamneza, obiteljska. Iako je, onda je to nasjedno. Tako sam ja, moj sin je ovoga dobio astmu kad je bio mala beba i veli mi doktor Malčić koji je bio gore, pročelnik na kardiokirurgiji na Rebu. Kaže, je ti neko od predaka imao Astmu rekao, je, moj djed je imao, a to ti je nasjedno, to mora doživotno sad piti. I kad je njega uhvatilo jedan put negdje za ponoći, poplavilo dijete, ne može disati, guši se, I sad ona uh, supruga kaže, zovi malčića, neka dođe ovdje jer smo prijatelji ja kažem, ajmo ti i ja izmoliti litanije krvi Kristovi. Ti si lud, dijete tu se davi, umrijet će, a ti bi sad molio. Pa a kome ćemo prvom, ajmo se izmoliti, hoćeš ti i ja, roditelji njegovi da pomolimo se za njega. To je mala molitvica na, na dvije male stranice u molitveniku, kad smo došli do zadnje retka dijete rumeno, vratilo se normalno i nikad više astme nije bilo. Eto. Neke se stvari riješe i na taj način, recimo Danas kad kažeš epilepsija, svi će ti reći, ma pitaj gore od, od, od novokrštenika do pape na vrhu što je epilepsija, današnji čovjek će ti reći i u crkvi i u svijetu, to ti je a, psi, a, psihička bolest. E. A kako je Isus onoga epileptičara izliječio, zapovjedio zloduhu da iziđe i zloduh je izišao i onaj Mladić o, o, ostao slobodan dokle se kršćanstvo danas umlačilo u racionalizmu da više ne vjeruje ništa ispoljava vanjsku vjeru a bog je onaj koji kuca srce iznutra i govori do uši iznutra ove riječi su meni došle iznutra tako recimo dvije tisuće jedanaest gospodine koje je u ovo vrijeme gdje smo mi to sad što se tiče biblijskih proroštva Kaže, vrijeme milosrđa je završeno, ovo je priprava za sud, razdjeljenje će zahvatiti sve stvarnosti ljudske, brakove, obitelji, rodove, narode, crkvu, sav svijet. Nitko neće biti pošteđen kušnje u kojoj će se morati opredijeliti. Svi će mlaki stati na stranu moga neprijatelja i postati moji žestoki protivnici. Što se tiče bitnih stvari u životu, koje je tebi Bog i koje je tebi čovjek, tu nema mlakih ljudi. to su svi gorljivo, ili je tebi čovjek, muško i žensko, otac i majka, rađanje i ovoga kontinuitet čovječanstva? Ili ti je sve drugo samo da ne bude toga? A ko je tebi Bog? Ko je tebi Bog? Bogatstvo? Ne znam, o karijera? Ne znam, neki tvoj veliki zaštitnik kojeg si ti našao u čovjeku, u svijetu? Ili ti je Bog onaj koji je čudesa činio Izraelu i čida, čudesa čini kroz cijelu povijest kršćanstva u istočnoj i zapadnoj crkvi. More čudesa se događa. I meni osobno, od kad sam tako krenuo, more čudesa. More. To i ne bilježim više koliko je toga bilo. Lakše je imati Boga. To je bilo zanimljivo. Moja jedna čistačica iz Svetog Roka, jedna ovoga Agneza, bila divna duša. I jednostavna bila je čistačica u ZKM-u. Jako me voljela i onda ja, kad ona ujutro sve prebriše, napravi na vrijeme prije nego mi dolazimo, kaže Rajko, hoćemo ti i ja popiti hao. Reku, hoću Agneza, kako ne? Ja sam bio puno oduševljenja sa tim iskustvima da se može s Bogom živjeti bolje nego bez Boga. Ko će, ko će svaki dan izmišljati kako će živjeti? Ja nju pitam Agneza, vjeruješ li ti u Boga? A zamisli šta mi žena kaže? Ha, moj Rajko, pa lakše je vjerovati, nek se uvjeravati. Ko će svaki dan tražiti smisao svog života? Imaš ga, riješen je, samo živi tako pa ćeš vidjeti da si zadovoljan i miran. Eto, neka to bude onda točka na sve. Evo, rekao da je najzanimljiviji dio ovog našeg razgovora bio kad sam ja pustio, prestao postavljati pitanja. Pa <laughs> ovo je, je moj život, pa ja ti da. tu imam puno, a ovo su i uz moj život što sam govorio. Zato se nisam zalijetjao samo zbog jednoga, da ne izgubim Božjih duha. A to je ljubav očeva koja ljubi sve duše na svijetu. Jedna je volio, volio i najboljeg i najgoreg. Jer on hoće da se sva njegova djeca spase. Uh... Ajmo onda sa tim riječima i završiti. E, gospodin Bundalo, hvala vam lijepo na gostovanju i zanimljiv i hvala, riječima. ja drugčije ne znam. Evo, dragi prijatelji, bio je ovaj naš, evo, naš pokušaj da u, u, u ovu našu društvenu, neću reći, kaljuž ili smjesu, ubacimo malo te lijepe duhovnosti, da ipak malo oplemenimo naš hrvatski narod pritisnut koje tegobama i, i deformacijama, proturječima koje ga tako melju taru, a sve to skupa još u sjeni tih nekih međunarodnih prijetnji koje, ovaj, koje eto se onako vrlo opasnim upitnicima strše i stoje nama nad glavama sa potpuno teškim, teško predvidivim slijedovima s obzirom na s obzirom na ono što što je to zapisano u tim biblijskim tekstovima. Dakle, to je neki naš mali pokušaj da, da evo, vas oplemenimo, a vi ako ste u mogućnosti, ako vam se svidjelo to što smo mi radili, možete to neki komentar staviti, to nama pripomogne onda kako bi ova naša distribucija bila uspješnija i šira, pa evo, ako vam se sviđa stisnite like ili ako želite primati obavijesti, Ovaj, snisite pretplatu, ništa ne košta a na taj način ćete onda biti obavješteni kada smo snimili neki novi materijal, znam da vas to možda malo da malo možda davim s ovim pričama, ali očisto onako tehnički tako stoje stvari što se tiče ovog formata i na to smo i uzostalo i s time smo ne, na neki način ograničeni i obavijest Evo, toliko za sada, hvala lepo i vidimo se ponovo za 48 sati